zaustavi se vjetre, pita bi te nešto. Viđaš li mi dragu i pita li za mene? Da čim? Prolazi ja jesam krajevima tvojim. Draga te još voli, cijeli srce svoji. Piju li na vuci sa izvora vodu? Da li nam slavuji pjevaju u zoru? Vukovi se kriju i piju ti vodu. Veseli slavuji pjevaju u zoru. Pjevaju u zoru. Dobro večer, hvala Isus i Marija i dobrodošli dragi Čukaši i dragi prijatelji u još jednu epizodu. Ko zna koja po redu, nećemo ih više niti numerirati, to je preko 200 uglavnom. Evo, vruće ovdje na šufitu, nadam se da ste udobno gdje god da jeste, znam da Jozo je, brzo pozdravimo ga u Žeževici. Živio Jozo, pozdrav Bog!
Drage Čukašice, Čukaši, dobro vam večer i svima vama koji nas gledate, hvala vam što ste i večeras s nama. Posebno pozdravljam našu dijasporu u bilo kojem dijelu svijeta, od Kanade, Amerike, Južne Amerike, Afrike, Azije, Australije, Novog Zelanda i naravno našu braću u Herceg Bosnu koji su nam tu najbliže. Evo, izabrali smo večeras ovu pjesmu, pitao me Peco šta ćemo, palo mi je na pamet, tako me neka sjeta i dirno me to i ja govorim daj, pusti mi Vjetre s Dinare, jednu od mojih najdražih Thompsonovih pjesama i drago nam je i Peci i meni naravno da ste večeras svi s nama, poseban pozdrav na našem IZM-u, Suljo nam je još uvijek na visu. Vidio sam u komentarima, javio se, dobro je, bio sam već i zabrinut, nekako mi je veza jako loša u zadnje vrijeme sa tim IZM-om, ne znam, ne čujem ga, ne znam što se događa. Peco. Nemoj se sekira, Jozo, to je Suljo, drugi i divlji, sve će to biti ok, sve će to biti u redu. Dakle, ako ih ne bude na kanalu, znamo gdje su, dakle, sa traveni negdje odmaraju, normalno. Evo, dragi prijatelji, kao što je rekao Jozo, super pisma, naravno nije prvi put, a i neka nije, kao i mnoge druge, a koje nećemo čuti u mainstream medijima, niti na radijskim kanalima i tako dalje i tako dalje. Dakle, znamo svi kako Thompson prolazi, a nisu loše pisme, tako ljudi, mislim, evo, imaju problema sa čevoglavama i za dom spremni i to je sve, a ovo drugo, Bože moj. I to se na neki način uklapa u našu večerašnju priču s našim večerašnjim gostom i baš mi je čast i zadovoljstvo popričat sa, evo, sa intelektualcem čovjekom koji je, evo, bori se za istinu i pravdu na isti način kao i mi, ali evo, na toj razini akademskoj, ja mu to tako kazat, dakle, diplomira je filozofiju, povijest na filozofskom fakultetu i svašta nešto još radija, a to ćemo čuti naravno od njega samoga, puno je primjerenije. Pozdravimo našeg večerašnjega gosta. Dobro večer, dragi profesore Stipe, pozdrav. Dobro večer, pozdrav i vama i pozdrav svim vašim gledateljima, naravno osobnim braniteljima, jer kao što ćete vidjeti, možda će biti riječ i o tome, ja branitelje posebno cijenim, zato što smatram da su jedan od slojeva u hrvatskom društvu koji doživljavaju najveće nepravde. Pa u tom smislu, evo, pozdrav svima. Hvala vam lipa, profesore. Da, evo, i na lipim ričima, i što se tiče branitelja, a i evo, shvaćate problem, dakle, u društvu, mi smo nekako meta, baš ono, na nama je uvijek oni crveni, i baš smo nekako meta tim procesima, a o njima ćemo biti i večeras, bit će riječ o tim procesima koji na isti način, kao što lome, ajmo tako kazati, i naš duh, tako lome i duh hrvatskog naroda na razno raznim razinama. Dakle, evo, profesore, ovo što sam rekao, vi ste diplomirali ste filozofiju, povijest, radili ste na Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti u Zagrebu na Institutu za filozofiju, tamo ste bili ravnatelj, dakle, pripadate stvarno akademicima i ljudima, intelektualcima i evo, hvala vam što ste pristali doći među nas, koliko god mi amaterski jesmo projekt, ipak radimo to neka volja iz srca i duše i potrebe da se čuje, ajmo to tako kaza istina, a zašto to tako kaže, to ćemo vidjeti kroz razgovor s vama. Dakle, evo, danas se svi pozivaju na tu znanost, vi ste akademski građani, a obzirom na ovo novo stanje i ovu pandemiju, što ja to nju tako zovem, COVID-19, ali inače, dakle, govori se o dobu znanosti, procvat, renesansa znanosti, umjetna inteligencija, što sve već ne. I što je to zapravo znanost? I što je sa njezinom zlouporabom, ajmo tako reći? Ovako, to je pitanje, naravno, za početak dobro. Međutim, ono je toliko opsežno da ja sam držao kolegije po čitav jedan semestar o znanosti, njezinoj povijesti, filozofiji i tako dalje. Tako da
se pak može reći nešto najnužnije. Iako se misli da mnogi ljudi znaju o tome puno, jer eto mi živimo u doba znanosti, svima su puna usta tih riječi, znanosti, napretka i tako dalje. Kad se malo dublje zagrebe, onda se ipak vidi da ljudi baš ne znaju baš do kraja šta je to. Ili bolje reći, nisu u stanju smjestiti znanost na mjesto koje joj pripada. Odmah bih htio reći, dakle ja kad govorim o toj temi, može se steći dojam kao da sam ja protivnik znanosti, a vidjet ćemo kasnije da su neki, kad sam ja govorio o ovim nekim stvarima aktualnim oko COVID-a, da su neki portali napali, ne samo mene, nego i druge koji imaju drugačije mišljenje, dakle sa nekih površnih pozicija, što pokazuje da oni o znanosti apsolutno pojma nemaju. Zato bih htio dakle, nekoliko riječi reći, dakle, što je to znanost i tako da vidimo gdje ona spada i gdje ne spada. Dakle, ja nisam nikakav protivnik, apsolutno suprotno. Ja sam zagovornik znanosti, kao što ste sami rekli, ja sam još studirao i fiziku na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu i diplomirao. Prema tome ja imam nekako prirodoznanstveno pokriće, nekakav background. Usto sam studirao i ove druge stvari koje ste spomenuli. Prema tome, ja znanost jako cijenim, ali ja uviđam, ne samo ja, nego mnogi drugi ljudi, ali dakle, uviđamo granice znanosti i ne držimo znanost za božanstvo. Da. Znanost je dobra, korisna, međutim, ne smije zauzimati mjesto koje ne pripada. Kad se kaže znanost, obično ljudi obično asocira se ljude na nekakve ove tvrde znanosti, matematiku, fiziku, znanosti, biologiju, eksperimentalne znanosti, pa onda tehniku i tako dalje. Malo manje se misli o znanostima kao što su humanističke, iako i one jesu znanosti, naravno. Jer u drugom smislu, recimo u engleskom području, dakle anglosaksonskom, kad se kaže riječ science, to je znanost, onda se uglavnom misli na prirodne znanosti. A u našoj kontinentalnoj, dakle, tradiciji evropskoj, kad se kaže znanost, onda se misli i na prirodne znanosti, ali i na društvene i humanističke znanosti. Prema tome sve spada, naravno da su to različite vrste znanosti. Svaka ima neke svoje metodologije, svoje predmete, međutim, daleko bi nas odvelo ako bismo mi sad o tome previše govorili. Pitanje o kojemu ovdje želim reći, to je pitanje, dakle, granica znanosti. Obično se misli da je znanost, da će znanost sve učiniti, da će znanost dovesti ljude do nebeskog raja, odnosno do zemaljskog raja, da će ona riješiti sve probleme. Stvar nije baš takva. Dakle, ljudi koji tako misle nazivaju se scijentisti. Ja neću sad previše izvoditi, nego ću samo ovako nabacivati ideje. Dakle, nazivaju se scijentisti. Scijentisti i znanstvenici uvijek nisu isto. Zašto? Zato što scijentizam je jedna vrsta svjetonazora, jedna vrsta uvjerenja ili vjerovanja, čak bismo rekli, u znanost. Pa ja bih rekao čak jedna vrsta religije znanstvene ili ideologije znanstvene. I takav se trend negdje od druge polovice 19. stoljeća pa sve do naših dana javlja u manjim ili većim intenzitetima. Dakle, ljudi su bili nekako, pogotovo znanstvenici, previše materialistički i naturalistički usmjereni, jer su istraživali prirodu, pa su mislili, priroda je nešto što mi možemo istražiti, pa mi ćemo doći sve, što idemo dalje, doći ćemo do sve većih rezultata, do sve većih spoznaja, mi ćemo sve spoznati. Naravno, znanost je u tih dakle, puno stoljeća od kad postoji, od početka dakle, ljudskog roda, dakle, od Grčke preko Rima, srednjeg vijeka i tako dalje, doista je postigla puno stvari, pogotovo ono vjekovna znanost. Prema tome, o znanosti možemo reći sve dobro i pozitivno, međutim, ta grupa ljudi koja su znanost stavili na pijedestal, dakle, a znamo da se recimo, barem od 18. stoljeća na ovamo, da je krenuo jedan proces smanjivanja značaja religije u ljudskom društvu i uopće u ljudskoj psihi, je li? Tako.
U tom smislu se naravno gledalo na nekakve uspjehe znanost je dakle, postizala velike uspjehe, pogotovo zato što je ona bila primjenjiva na tehniku i tehnologiju. Dakle, kad imate znanost i kad je primijenite, imate mnoštvo stvari o kojima nećemo govoriti, dakle, nije to parni stroj, nije početak, ali imate i prije. Međutim, naravno. Kasnije u 18. pa 19. i 20. stoljeću imate strašno veliki broj primjena znanosti na sva moguća područja, tako da smo mi danas došli do ovog stupnja dok smo došli, dakle imamo tehniku i tehnologiju toliko razvijenu da evo skoro i ne znamo što imamo i šta ta tehnika i tehnologija mogu, a one su utemeljene na prirodnim zakonima. Prema tome, onda je zavladalo mišljenje da je znanost svemoćna. Jer i znanost i tehnika i tehnologija, one su svemoćne. Ta ideja nije baš posve nova. Ta ideja zapravo potječe negdje od 17. stoljeća, kad je Francis Bacon, jedan engleski filozof, koji je nekako zacrtao, zajedno s Galilejem, zacrtao je nekako temelje te novovjekovne znanosti. On je postavio nekoliko ideja važnih, ali jedna od važnijih je da čovjek treba istraživati prirodu radi koristi, radi toga da prirodu iskoristi. E, to je zgodna stvar, međutim, u toj zgodnoj stvari može biti nesretna i loša stvar. Mi kad čitamo prve početke biblijske knjige Postanka, onda znamo da tamo isto piše, kaže Bog, kaže dajem vam zemlju, potkorite je sebi i obrađujte je. Da. To je jedna, ali tu je Bog mislio zemlju, dakle zemlju kao čitavu kuglu zemaljsku, podvrgnite sva bića i sva stvorenja, podvrgnite sebi da vam služe, a ne da ih vi eksploatirate i uništavate. Bacon je slično mislio, dakle Bacon nije razmišljao kako danas razmišljaju oni koji danas propagiraju tehniku i koji je čak zloupotrebljavaju. Dakle, ideja je već postojala tada, iskoristiti prirodu, sve njezine potencijale i mi ćemo tako, dakle, tako povećati i poboljšati svoj standard i tako dalje i tako dalje. Poboljšat ćemo društvo, poboljšat ćemo dakle, sve ono što čovjek nekako želi. Kad usporedimo današnje stanje, onda nas to jako asocira na upravo tu činjenicu s tim da je ovo današnje stanje otišlo u jedan ekstrem, pretjerali su oni koji su krenuli tim smjerom, pa su iskoristili zapravo više nego što ona dopušta. Uzmimo sam problem ekologije, sam problem inženjeringa, a što nas sve čeka još, o tome ćemo malo kasnije, dakle, što u tehnici toj imamo, kakvom moći danas vlada tehnika, što može učiniti, evo, kažem, to ćemo malo kasnije, nažalost. Ne samo to, evo, profesore, ne samo to, profesore, što vas prekidam, nego kasnije, naravno, ali ova priča će povezati ko s tom tehnologijom zapravo upravlja. I čemu nas služi? Jer upravo ste objasnili. Dakle, tehnologija je dobra, ali ovisno u koje svrhe se koristi. Ali recite mi, ovo jedno pitanje mi sad palo na pamet, a zapravo i mi na kanalu ovdje puno puta smo spomenuli da ovi procesi globalistički udaraju na same temelje obitelj, vjera i dom. Dakle, kad kažemo te tri stvari, u tome je sadržano zapravo sve. Ali kad kažemo obitelj, vjera. Dakle, nije li upravo bila i u tome stvar da bi se ljude naviklo na ideju da je vjerovati u Boga nešto nazadno, retrogradno, da je to neki krezubi običaj i da je to glupo, i da bi onda znanost dobila toliko povjerenja da bi se mogla iskoristiti na nekakav, u nekakve loše namjere. Ma, upravo tako. Kad gledamo kad je to krenulo, to je krenulo radikalno. Recimo sa 18. stoljećem, sa dobom prosvjetiteljstva. Mi znamo ko su bili prosvjetitelji, što su oni htjeli. Oni su veličali razum. Naravno, kad se kaže veličali razum, ne mislimo da mi omalovažavamo razum.
razumije nešto što je Bog čovjeku dao. I kad se danas u najnovije vrijeme govori i o odnosu vjere i razuma u filozofiji i teologiji, imamo encikliku Pape Ivana Pavla II. Nedavno, Fides et Ratio, dakle, vjera i razum. Nije to nikakva nova ideja, ta ideja je prije postojala. Dakle, prosvjetiteljstvo je inzistiralo na tom isticanju razuma, što je u redu. Znanost se temelji na razumu, jer znanost bez razuma, mi ćemo kasnije doći do, dakle, racionalnosti, razuma, logičnosti, pa ćemo vidjeti da, da danas mnogi koji govore u ime znanosti najviše je krše, koji govore u ime logike najviše je krše, oni koji govore u ime racija najviše ponižavaju razum, to ćemo vidjeti. Dakle, ali prosvjetiteljstvo je krenulo s tom idejom, ali ujedno je bilo usmjereno za uništavanje vjere, svake vrste vjere, pogotovo katoličke crkve, jer u to doba Europa je bila, dakle, kršćanska, a dakle i protestanti i katolici, pravoslavci. Katolici su nekako bili najveći trn u oku, dakle, i vjerojatno su i sada. Tako da su oni išli za uništavanjem vjere i stavljanjem racija, dakle, razuma i znanosti koja koristi razum, znači znanosti, stavljanje u prvi plan, i na taj način je pomalo dolazilo do sekularizacije društva, do otpada od vjere, i taj proces je se nastavio do dana današnjega i on je sve rapidno išao sve brže. Evo, prema tome, to je ideja navikavanja, kao što ćemo vidjeti kasnije, uvijek se radi o navikavanju na nešto. Dakle, čovječanstvo je naviknuto kroz znanost, kroz sustav obrazovanja, naviknuto je da nešto prihvati kao, sad bismo jednu riječ jaku rekli, da prihvati znanost kao dogmu. Kao dogmu, da. Ili neke dijelove znanosti kao dogmu. I nažalost, u mnogim dijelovima postoji dogmatski pristup znanosti. I još bi jednu stvar tu spomenuo, dakle, kao nekakva suprotne pozicije, dakle, novoga doba koje insistira na tom razumu, materijalnosti, naturalnosti, prirodnosti, za razliku od srednjega vijeka koji je bio jedno doba za koji se obično kaže, ali pogrešno, kaže se da je bio mračni srednji vijek. To je jedna od vrlo, vrlo ustaljenih floskula koja se nikako ne može dokazati. Ja neću reći da u srednjem vijeku nije bilo svega i svačega, ali ne možemo sad obrazlagati. Ako usporedimo, na primjer, 20. stoljeće i sve moguće ratove i sve moguće, pa na koncu 21. stoljeća, ako usporedimo 2020. godinu i 21. dakle, evo naše doba, da. Ja mislim da je to, ja se usudim reći, da je to mračnije doba na globalnoj razini nego što je ikada bio srednji vijek. Srednji vijek je bio, dakle, jedno ne mračno doba, to je posve pogrešno. Ono je bilo jedno dobro doba u kojem su vladali red i zakon, u kojem je vladao određen, bila je nekakva ravnoteža odnosa Boga, čovjeka i prirode. Čovjek je prema prirodi i Bogu imao, recimo tako, uravnotežen odnos, što danas nema. Prema tome, to se razbilo, to se slomilo na neki način i krenuli smo kroz nekoliko stoljeća, mi smo krenuli ovim putem do kojega smo doprli danas. Vidjet ćemo, ja ću kasnije nešto reći o nekim ljudima koji su predviđali propast, pa kad dođemo do tih tema, vidjet ćemo da nismo možda daleko od propasti ovog, ne mislim propasti čovječanstva i zemaljskih kugla, nego propasti ove paradigme, ovog načina života u ovom svijetu zapadnješkom, kako mi to zovemo. Da, mnogi to zapravo osjećaju, ali svak objašnjava na svoj način, ali svi mi osjećamo da nešto nije u redu. Evo, Jozo, rekli ste i vi, profesore, sve ovo smo morali objasniti da bi došli do sadašnjosti, da bi mogli objašnjavati neke procese koji se nama zbivaju, a nisu od jučer, da bi ih mogli staviti u kontekst. Dakle, evo, Jozo, vidimo i iz ovoga što je profesor rekao, a danas to možemo vidjeti na način na koji je krizni stožer, na primjer, odradio crkve i kako se strogo ponašalo naspram vjernika i crkvi što se tiče pravila i svega toga u odnosu na mnoge neke druge stvari. I evo, imaš ti pitanje za profesora ili komentar? Kako pratimo ove komentare, imamo i dosta.
Naš se Uljo pita i evo i mene interesira, možda ću malo drugačije formulirati pitanje, nego u svakom slučaju naš Suljo kaže, Jozef, znam da ćeš ti postaviti pitanje profesoru, koliko znanost može biti iskorištena od pojedinih grupacija kako bi omanjivali javnost zbog vlastitih interesa i profita? Je li to u današnjem svijetu izrazito jake tehnologije, protoka informacija i tako dalje, je li moguće da se ta znanost iskoristi upravo na suprotan način onoga što bi znanost trebala? Pa evo, prije nego što damo riječ profesoru, mislim da, i Sulje i svi vi, ključno pitanje, i o tome se radi, o tome je emisija. Izvolite, profesor. Ma, pitanje izvrsno. Nadam se da će i odgovor pogoditi kako pitanje zahtjeva, pa upravo se o tome radi. Dakle, znanost je zloupotrebljena u mnogim segmentima. Ja sad neću govoriti o dobrim stranama, rekao sam da postoje dobre strane znanosti i postoje loše. Znanost po sebi je dakle skup spoznaja, skup operacija, radnji, tehnika, metoda. Znanost prakticiraju znanstvenici. A znanstvenici su ljudi. Dakle, nisu idealna bića. Da. Ti ljudi koji su znanstvenici nisu ništa bolji, nisu ništa lošiji od običnog prosječnog čovjeka. Oni su obrazovaniji, točno. Oni su u svojim strukama stručnjaci, to je dobro. Oni imaju znanje, to je isto dobro. Ali danas mnogi, nažalost, znanstvenici nemaju mudrosti. Znanje i mudrost su dvije posve različite stvari. To vidimo u današnjem svijetu, da se jedan normalan, neobrazovan ili poluobrazovan čovjek bolje u ovom svijetu snalazi i zaključuje pametnije, rekli bismo, razboritije, normalnije, donosi odluke dakle, koje su razboritije, i ponaša se razboritije nego mnogi znanstvenici. Evo, možemo kasnije ćemo na pitanje COVID-a, ali u ovoj situaciji koja je dramatična, tako reći, koja nas je sve u zadnju godinu i pol dana uzdrmala, podijelila čovječanstvo i ljude na jedne i druge pristaše lakat, vi vidite da među znanstvenicima imate mnoštvo onih ljudi koji zloupotrebljavaju znanost. Pitanje je, pa kako je to moguće? Ja sam sebi davno, još kad sam bio dječačić, pa onda kasnije srednja škola, student, postavljao pitanje, jer ja sam bio isto, naravno, u iluzijama, kao što su mnogi danas. Pametan čovjek, školovan čovjek je dobar čovjek. Apsolutno nije točno. Tako je. Apsolutno nije točno. Ovdje je pitanje morala, jedna kategorija, pitanje znanja, spoznaje, to je druga kategorija. Tako da ljudi mogu imati... Dakle, možete imati više vrsta ljudi, ja sam ih onako nekako vrlo pojednostavljeno svrstao u četiri skupine. S obzirom na moral, to jest dobri, loši, ajde pojednostavljamo tako, i s obzirom na znanje ili na inteligenciju, na intelektualne potencijale, inteligentni, neinteligentni, pametni, da ne kažemo grubo, glupi. Jeli? Dakle, s obzirom na to imate četiri kategorije, ljude koji su... Dakle, inteligentni i dobri, inteligentni i loši, neinteligentni, dobri, neinteligentni, loši i sve moguće varijante između toga, jel? To su svakako nekakva idealna podjela. Dakle, koji su ljudi najštetniji za društvo? Ma nisu oni najpametniji. Ako je pametan i zločest, on je najštetniji za društvo. Najkorisniji su oni koji su čestiti, ja bih sad rekao, dakle, koji su, ajde, rećemo malo idealizirajuće, koji su sveci i koji su vrhunski intelektualci. Takvih je ljudi u povijesti bilo, naravno. Što se događa, dakle, s obzirom na to pitanje zloupotrebe znanosti? Pa, znanost zloupotrebljavaju upravo oni ljudi koji su zločesti, ja bih rekao zli, moralno loši i koji su vrlo inteligentni. Takvi ljudi, kad uzmu znanost u svoje ruke, naravno potpomognuti financijskim kapitalom i moćima, političkom i svim mogućim položajima, oni kad uzmu to u svoje ruke, oni sve ruše. Prema tome, odgovor je
znanost se može, ne da se može, nego nažalost ona se zloupotrebljava, ne samo da se može, nego aktualno ona se zloupotrebljava. Danas pogotovo nemate područja gdje ne možete naći silne zloupotrebe znanosti, čak i onim, kod onih znanosti koje su recimo tako malo neutralnije. Ali čim dođete na područje života, područje biologije, područje energije nuklearne, područje dakle, gdje stvarno znanost može izazvati neke neželjene posljedice. Sjetimo se još davno atomska bomba koja je već recimo tako zastarjela stvar. Danas su moderne ove tehnologije koje koristi medicina, odnosno biološke i medicinske znanosti, da bi upravljale čovječanstvo. Dakle, to je silna zloupotreba znanosti. Dakle, ti ljudi koji to rade, ne samo da nemaju mudrosti, nego oni surađuju sa zlom. Dakle, upravo sam htio da to napokon zaključimo. Dakle, ono što ste malo prije opisali, da su zločesti i inteligentni. Zapravo obrazovani, inteligencija, znamo svi da inteligencija nije broj diploma, nego sposobnost snalaženja u različitim situacijama. Dakle, svi oni testovi inteligencije nisu matematika i fizika, niti kemija, nego sasvim nešto drugo. Ali gdje je problem? I nije li to upravo, ajmo reći, zaključak ovog vašeg uvoda, to je moguće zato što u znanosti nema Boga, jer su odustali od načelnih principa morala. Jer da bi ti bio ovo što ste nabrojali, moraš biti moralan. A ne možeš biti moralan ako ne slijediš te temeljne principe. Bilo da ste musliman, bilo da ste ši, bilo ne znam koja vjera, kršćani, svi imaju principe koji se temelje na poštenju, korektnosti, pomoći, suosjećanju. Dakle, to ne postoji danas u znanosti. Jer su, baš kako što ste i vi sada opisali to sve skupa i od kada to ide, nastojali izbaciti taj moralni aspekt iz znanosti da bi mogli lakše manipulirati znanstvenikom. Jer neko ko je proveo cijelu školu učeći, pa poslije u laboratoriju, pa svašta nešto pišući, ovo ono, mislim, taj čovjek vidi u toj struci nemoguće. Ali ako ga pokvariš, zlatom i blještavinom, a na to padaju svi, na tu korupciju, jel? A pa čije je to onda djelo? Dakle, možeš, on više ne razmišlja, i to je ova druga stvar, može biti da je stradala, a to je ta sposobnost kritičkog razmišljanja. Jer mi se samo ljutimo jedni na druge i samo se svađamo, a mainstream i ovi ljudi o kojima pričamo, oni nameću ta svoja stajališta kroz ove medije i ti ne možeš doći do riječi od njih, nemaš jednostavno, nema dijaloga. Ja sam i donekle pogodio. Mislim da ste apsolutno pogodili. Ja ću jednu ilustraciju za to navesti. Negdje sve do 18. stoljeća, pa čak skoro bih rekao do 19. do druge polovice 18. stoljeća, dakle, veliki znanstvenici, neću ih nabarajati, svi ih znamo po prilici, ma jednoga ću ipak spomenuti, našega Ruđera Boškovića, kojim sam se ja posebno bavio i koji mi je posebno drag, a i koji je jedan od najvećih ljudi uopće Hrvata, a među znanstvenicima jedan od najvećih znanstvenika koji su uopće postojali. Neću ja o njegovoj teoriji sad govoriti jer je to komplicirano, a šta hoću ovdje reći. Dakle, svi znanstvenici do njega i dijelom u njegovom dobu, kad su pisali svoje prirodoslovne rasprave, dakle rasprave o prirodnim znanostima, uvijek su se pozivali na Boga stvoritelja. Uvijek. Dakle, i filozofi i teolozi, što je normalno, ali i znanstvenici koji su se bavili prirodnim znanostima. Nakon toga, negdje druga polovica 19. stoljeća i čitavo 20. stoljeće, dakle ipak kraće razdoblje u odnosu na ono što smo imali, nekako je izbacilo iz razmatranja pitanje Boga, pitanje transcendencije kao nešto besmisleno, kao eto. Dakle, znanost se time odvojila od svoga izvora na neki način. To ima nekih svojih prednosti, da znanost postane autonomna i tako dalje, jer razum je nešto što je čovjeku dao Bog i on se služi razumom i ne mora uvijek se pozivati na religiju. Naprosto, nema potrebe. Ali govorimo u najdubljem smislu. Dakle, ako znanost, to je znanstvenici,
prekinu tu vezu sa transcendencijom, dakle sa transcendentnim bićem, sa Bogom, oni ne mogu ni u znanosti doći do svih, dakle, stvari za koje misle da mogu doći. Naprosto, znanost ima svoje granice, razum ima svoje granice i nije samo spoznaja naše zbilje, dakle, stvarnosti, nije samo racionalna, to je važna spoznaja, ali postoje i spoznaje koje, dakle, vrste spoznaje koje su, rekli bismo, intuitivni uvid, kojega ne možete inaki logički dokazati. Jasne. Netko ima intuiciju i netko osjeća to. Dakle, upravo ono što sam govorio, ljudi koji su manje obrazovani, koji su, ajde recimo, onako inteligentni na ljudski, ajde recimo seljački način, ne u smislu uvredljivosti, nego u smislu zdrave racionalnosti i razboritosti, oni imaju daleko razvijeniju intuiciju i uvid i oni znaju da nešto ne štima. Da. Dakle, u svijetu u kojem se snalaze u danas, oni znaju da nešto ne štima. Oni ne znaju to objasniti, nije im ni potrebno. Znanstvenici ne priznaju tu kategoriju, nego oni misle samo se nešto mora dokazati racionalno, eksperimentalno. I zato se mi danas svađamo, jesmo li eksperimentalno dokazali ove sve stvari koje se događaju oko COVID-a i tako dalje, tako dalje. No, to je sad drugo pitanje. Dakle, upravo to, znanost se odvojila i ona je krenula, ja bih rekao, zajedno sa civilizacijom u kojoj se razvija, to je naša ova zapadnjačka civilizacija, ona je krenula nizbrdo i slijedi, kako su neki filozofi i povjesničari kultura i civilizacija rekli, ona slijedi propast zapada. Zapad je na umoru, on će propasti. Tako je rekao ovaj jedan njemački filozof Spengler prije 100 godina, točno prije 100 godina, mnoge stvari pogodio, ne znamo kako će se to dogoditi, ali očito svi ti procesi koji se događaju u našem svijetu vode prema tome. Da. Evo nekako sam zapamtio, ali nažalost ne znam ko je to reka, ali davno je napisano da znakovi propasti civilizacije između ostalih su i nagli porast interesa za kulinarstvo i dekadencija u društvu, porast dekadencije, a tome svjedočivo, dakle, u baru ta dva detalja bila točan. Profesore, evo, kad smo sve ovo rekli, dakle, svjedoci smo svakodnevno da moramo sad već i živjeti, jer svaki dan su nam stručnjaci na televiziji, objašnjavaju nam virus i procese. Dakle, sada je ta znanost i tehnologija nama predstavljena u svom najžešćem obliku, evo to tako reći, i imaju ogromnu ulogu u medicini. Dakle, i znanost i tehnologija imaju ogromnu ulogu u medicini. I evo, kako se to danas očituje na ovim primjerima? Gledajte, danas na svakom koraku, u svakom segmentu, mi vidimo da se znanost i tehnika i tehnologija upotrebljavaju na ne ono što bi bilo dobro, a one se mogu upotrebljavati na dobro čovječanstva, nego se upotrebljavaju na ono što je loše i što je zlo. Ovaj primjer sa COVID-om to nam najbolje pokazuje. Dakle, da bi se jedna najobičnija, rečimo, bolest, ja neću previše govoriti o medicinskom aspektu, to mi svi znamo, već toliko slušamo te stvari da svaki dan imamo informacija, do duše dobivamo i neke nove informacije koje potvrđuju neke naše sumnje. Dakle, u detalje ne treba ulaziti, nego samo vidjeti kontekst u kojem se sve to događa. Uređaji, koji su uređaji tehnike i znanosti, danas su poluge u medicini. Uzmite samo evo, PCR testovi, uzmite respiratore, dakle to su vrlo sofisticirani instrumenti koji ljudi koji u bolestima su u prilici da rade s tim instrumentima, oni ne znaju ni radi s njima, dakle ne znaju ni upravljati, a kamoli da bi znali načela pa kojima su oni napravljena. Dakle, to je vrlo sofisticirana tehnika koja se uvukla u, ona kao rezultat znanosti, to smo rekli, uvukla se u primjene, e sad,
kad se primjenjuje tehnika na razne stvari koje su nama korisne od, raznih prevoznih sredstava, letjelica, mobitela, pa naravno niko neće biti protiv tehnike i protiv kad se ona upotrebljava u dobrom smislu. To je normalno. Međutim, ono što plaši, to je kad tehnika postaje jedna vrsta religije. E, to je ono što ste vi sad pitali. Ona je zamjena za božanstvo, za Boga. Dakle, ljudi koji su materialistički usmjereni, a svi, rekli bismo, zapadna kultura je usmjerena materialistički, ona tjera, dakle, profit, novac, bogatstvo, znanost, sve ostalo što ide s time, čim je ona na taj način usmjerena i čim je izgurala Boga iz ovoga vidokruga, ona je krenula jednim određenim smjerom. I sada imamo upotrebu tih sredstava, tih dakle tehnika, u nečemu što je najosjetljivije. Dotle dok vi koristite i malo zlopotrebljavate čak tehniku, pa i u ratne svrhe, pa pravite i oružje koja nose veliki novac, uzimaju i troše novac, a nisu baš korisni previše. Ali kad vi počnete, kad dirnete u zdravlje, i to ne samo zdravlje pojedince, nego masovno zdravlje, onda ste već u problemu. To znači, zdravlje se tiče svakog čovjeka, bio on obrazovan, neobrazovan, ovakav i onakav, i svi su ljudi osjetljivi na to. I čim idete s tim manipulirati, ljudi već osjećaju. Prema tome, tehnika koja se upotrijebila u medicinu razara čovjeka. Ona ga razara. Te silne injekcije, dakle cjepiva, koja su proizvodi, govorimo o današnjim, sadašnjim, dakle najaktualnijim, jasno. Koji zapravo nisu nikako cjepivo, one su samo dobile naziv cjepiva da se zavara ljude. Da. Oni su, kako obično ti stručnjaci kažu, genska terapija, genski postupak, da. Genska, čak govore genska infekcija. To znači nešto što vi, dakle, nema nikakve veze sa cjepivima koja su postojala prije i koja su imale nekakve svoje koristi, iako je i to sad upitno. Drugim riječima, vi imate dakle, jednu veliku zloupotrebu. Da. U zloupotrebu znanosti, tehnike, na koncu ljudskog razuma, a zloupotrebu svega i zakona, zloupotrebu morala, zloupotrebu svega za podvrgavanje, naravno, to se radi navodno u ime nekakvog zdravlja, u ime nekakvog boljitka, to su uvijek takve poruke. Međutim, a nažalost, mnogi ljudi ne shvaćaju, nego vjeruju tima koji to govore, jer kažu ljudi, pa ja sam ih puta čuo u privatnim razgovorima, a što bi netko takvu zločestoću radio? Kako nekom pada na pamet? Pa to nije moguće. Ja pitam, pa dobro, čuo si da postoji Hitler, čuo si da postoje mnogi ljudi, zločinci koji su dakle, sa daleko manjim mogućnostima i primitivnim sredstvima radili istu stvar. Ovi su i danas nadmašili sve te... Jesu, čovječ. Nadmašili. Dakle, nadmašili su ih jer su po svojoj konstituciji zli kao i ovi, ali imaju veće mogućnosti i jača sredstva. I što je onda problem? Problem je kad se u nekoliko desetaka, stotina, pa čak tisuća ljudi u čovječanstvu zgomila sve bogatstvo i sva moć upravljanja tehnikom, naravno tehnika su i mediji, dakle sve se to zloupotrebljava, sve i onda vodi prema onome, naprosto prema zlu. Ja sam uvjeren u to da ovdje se ne radi naprosto o nekakvim financijskim interesima, samo to jest jedan aspekt, sigurno. Ekonomski aspekt. Samo dio toga, samo jedan manji dio. Ja mislim da se ovdje radi o kozmičkoj borbi između zla i dobroga. Bravo, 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 da. Gledajte, ja ne bi sad, dakle, eto, sam ja filozof i dijelom teologija je isto vrsta filozofije bliska. Dakle, ja ne bih htio preuzimati ulogu teologa pa tumačiti, ne znam, ali imamo, dakle, u Svetom pismu, dakle, gotovo u Novom Zavjetu, u knjizi Otkrivenja, imate stvari koje su rečene, naravno, na jedan prilično nerazumljiv način i nitko se ne usudi to tumačiti
jer se boji da ne bi pogriješio, jer dakle, vrlo su zagonetne stvari. Samo usput da kažem, svima je poznato ime Isaaca Newtona. Dakle, to djeca u školi uče Newtonove zakone i svatko zna. On je bio, dakle, jedan od vrlo velikih vjernika, zanimljivo. I to se nikada u školama ne ističe. Ne. On je sam sebe smatrao kao najzaslužnijim, ne u tome što ga mi danas smatramo u zakonima fizike i tako dalje i u matematici. On je smatrao sebe najvećim i najvažnijim po tome što je on dao neke svoje teorije o tumačenju knjige Otkrivenja, biblijske knjige i tumačenju Danielove knjige iz Starog Zavjeta, koja je također onako malo zagonetna, apokaliptična i tako dalje. Dakle, on je smatrao da je tu njegov doprinos velik i naprosto, vidite, veliki znanstvenici su se nekada bavili i ovim stvarima. Da. Evo, ja se ispričavam, ali imali ste neki šum, sad je upravo prestao. Ali čuli smo sve što ste rekli. Neka nas naomete to. Dakle, malo prije ste spominjali i evo, dobar je uvod u ovu COVID temu i da se uvatimo žešće i PCR testova i sve. Dakle, to je jedan od tih aspekata koji ste govorili, COVID-a, taj zdravstveni aspekt. A evo, čini mi se da bi to sve bilo moguće ostvariti, jel? Je potrebno puno više. Dakle, koji su to još aspekti COVID-a, osim što je to taj zdravstveni, da nas ostav straša da ćemo umriti, onda evo, cijepljenje je to. Da, gledajte, COVID je jedan fenomen ili jedna pojava koja je sigurno prestala biti medicinska. Svaka bolest do sada je bila medicinska stvar. Ko se bavi bolestima? Pa bavi se medicinska struka, bavi se liječnici. Oni koji znaju, koji su stručnjaci za to i nikada to nije bio problem. Ova bolest, jedna, ne znamo kako je nazvati, je li to bolest ili nije bolest ili je nešto drugo, ali recimo, to je neka vrsta bolesti koja je okupirala čitavo čovječanstvo. Njom se ne bave medicinari samo, njom se bave prije svega političari, dakle, ljudi od biznisa, kako će zaraditi, njome se bave prosvjetni djelatnici, bave se znanstvenici drugih struka, svi se bave. Dakle, to je fenomen koji nije medicinski. Zato se može promatrati taj fenomen sa mnoštvo stajališta. Ja sam to i prije pisao i govorio, dakle, možete promatrati sa takozvanog značenjskog stajališta, sa lingvističkog, možete ga promatrati sa pravnoga, sa društvenoga, sa političkoga, sa medijskoga, sa moralno-etičkoga, a možete ga čak i sa religijskoga. Možete sa pedagoškoj strane gledati. Dakle, ima ih još vjerojatno tih mogućih tumačenja i ljudi koji su u pojedinim strukama, dakle, orijentirani na pojedine struke, mogu vidjeti učinke ili efekte toga, te pojave. Prema tome, to je jedan fenomen koji nikada u povijesti ljudskog roda nije okupirao u takvom kratkom vremenu toliki broj ljudi i izazvao tolike probleme. On se tiče svakoga, apsolutno svakoga. Dakle, možemo ga tumačiti na stotine načina. Dakle, uz ovaj medicinski o kojemu se dosta govorila, o kojem bi se također još puno moglo reći, s obzirom na to da imamo u zadnje vrijeme, pogotovo zadnjih tjedana i mjeseci, neke nove spoznaje, neke nove potvrde. Dakle, svi mi znamo po prilici što se događalo, ali sada nam stižu neke nove spoznaje i to od ljudi koji drugačije misle koji su ipak došli do toga da su znanstveno utvrdili i potvrdili neke stvari o kojima se govorilo i prije godinu dana. I slušajte, kad se prije godinu dana govorilo i kad bi netko nastupao u javnosti, onda je bio etiketiran kao, znate sami, teoretičar zavjere, kao skeptik, kao dezinformator, kao ne znam kakve su sve epitete takve ljudi dobivali. Dakle, a u čemu je problem? Danas se upravo to pokazuje da ti takozvani teoretičari zavjere danas su u pravu. Da. Evo vam čisti primjer. Dakle, kad se govorilo o takozvanom PCR testu ili PCR testu koji nije pouzdan, onda bi ovi protivnici
to jest ovi koji su bili, koji su bili propagatori, podržavatelji tih glavnih misli, glavne struje koju tjeraju mainstream mediji, vlade i taj globalni sustav, onda su govorili, vi govorite neistinu, to nije. Međutim, Svjetska zdravstvena organizacija, mislim negdje u siječnju ove godine, priznala pod pritiskom, točnije, ljudi koji su dokazali da PCR testovi nisu dobri, nisu pouzdani, dakle Svjetska zdravstvena organizacija nije mogla to ne priznati. Što se dogodilo dalje? Ništa se nije dogodilo u praksi. Oni su i dalje nastavili sa tim testovima za koje znamo da su pogrešni. Ovi plaćenici koji napadaju, plaćeni napadači preko portala, medija, raznih državnih, oni sad više ne pišu to ili rijetko pišu. Dakle, zašto se sada ne ispričate ljudima koje ste napali, koji su govorili da je to pogrešno? Danas imamo malo friškiju stvar, dakle pitanje cjepiva koja su krenula prije nekoliko mjeseci, pa sad vidimo učinke. Pa kad kažemo, a ljudi su već prije, dakle koji su istraživali te stvari, nisu stvari posve nove da ne bismo od njima znali kako će se manifestirati. Mnoštvo ljudi u medicini, od Nobelovaca do velikih, dakle, priznatih stručnjaka u svijetu, su najavili što bi se moglo dogoditi sa cijepljenjem, sa cjepivima i tako dalje. To je također smatrano teoretičarima zavjere, bez obzira što se radilo tu o Nobelovcima i tako dalje. Dakle, mene začuđuje tolika vrsta, a ja ću reći primitivizma, tolika vrsta ponižavajućeg odnosa prema vrhunskim ljudima u znanosti. Dakle, nije važno je li netko vrhunski obrazovan, je li u svojoj struci dobar, je li znanstveno dokazuje, ovdje je najvažnije ako ima suprotno mišljenje, koje nije službeno. Čim imate to, vi ste proglašeni, ne znam čim, vi ste navodno kao skeptik. Pa što je loše biti skeptik? Da, to je nova sada, nova poštapalica koja te zapravo odmah stavi u kategoriju. I onda, evo, ti si skeptik i gotovo, ti si znači odmah po definiciji neko lud, glup, neobrazovan, neuk, jer zna se da si kontra mainstreama i da ćeš govoriti nešto kontra njih. Kaj Jozo. Često je bio Jozo u toj prilici. Jozo, reci. Da, a profesore, imali smo ponešto tih informacija koje su se pojavljivale, mi smo čak imali, ja mislim, dvije emisije, na našoj razini ono što smo mi kao ljudi, ne kao znanstvenici, nego smo se propitkivali zbog čega je ovo ovako, zbog čega je ono onako, zbog čega je se to objasnilo na ovaj način, zašto se laže, nekako informacije su drugačije i tako. Znači imali smo situaciju da je u Njemačkoj jedan od tih njihovih medija objavio da je ministar unutrašnjih poslova dogovarao se sa laboratorijima ili tamo znanstvenicima u nekakvim tijelima koliko će reći da je smrtnost COVID-a. Pa su ovi rekli bilo bi najbolje 0,5, onda ne, treba to malo jače i tako dalje. Nedavno smo isto tako dobili informaciju iz Velike Britanije da je na vrlo sličan način se podešavao taj broj, koliko će on biti strašan i koliko će djelovati psihički prema ljudima u Velikoj Britaniji, da ih natjerate, da nose maske, da sve bude zatvoreno i tako dalje. Ono pitanje prema vama kao prema znanstveniku, filozofu, kako je moguće toliko utjecati na ljudski um da se ne može stvoriti jedna kritična masa koja će reći pa čekajte, ali mene zanima zašto je to tako? Gledajte ovako, čovjek ima svoju prirodu, čovjek je takav i takav, oni koji su zli, oni mogu manipulirati, rekli smo znanošću, mogu podacima, mogu mnogim stvarima koje nisu dostupne svakom čovjeku. Dakle, ako vi imate neke laboratorije koje rade stvari koje nisu baš za široku javnost ili tako to prezentiraju oni koji proizvode. Evo recimo
cjepiva. Dakle, cjepiva se ne proizvode u svim zemljama, nego samo u nekoliko centara u svijetu. A te centre kontroliraju vjerojatnosti ljudi. Dakle, pitanje je koliko su informacije koje oni imaju i koje znaju, koliko su dostupne drugima. Naravno da nisu dostupne. Oni ih svjesno sakrivaju. Da. Zašto ih sakrivaju? Pa ako vi nešto sakrivate, znači vi niste čisti. Onaj ko je čist, taj može transparentno reći sve svakome i raditi posve javno. Prema tome, zašto oni krivotvore podatke? Krivotvore ih zato jer imaju prljave, loše namjere. Da. Onaj ko ima dobre namjere, on će, ponavljam, raditi da svi vide. Zašto? Pa gledajte, ako vi hoćete sebe opravdati da ste čestit čovjek, vi ćete sami htjeti da drugi znaju ono što vi radite, da bi svi sami sebe opravdali i pokazali da ste čestit čovjek. Ako vi radite suprotno, onda svako će posumnjati u vas. Naravno, budući da imate nekakve prljave namjere, a vi ih nećete reći, jer ako biste ih rekli, netko ne bi pristao uz vas. Vi morate lagati, morate se služiti lažima. Kako se služite? Tako da falsificirate podatke. U ovoj situaciji u zadnju godinu i pol dana mi smo toliko falsifikata imali i imamo ih i dan danas, da je to frapantno. To začuđuje čovjeka. Da se vi pitate kako je to moguće. A to je nevjerojatno. Čovjek se začudi kakvi umovi imaju, postoje, da oni preziru i istinu, preziru čovjeka, ne žele mu dati informaciju, zato što samo kuda smjeraju. Prema tome, u tu svrhu služe i falsificiranje svih mogućih podataka. Zašto? Pa da se stvori strah. I oni to lijepo kanaliziraju i govore nam o smrti, o milijunima smrti, o silnim kovčezima koji postoje, ne znam gdje, u Italiji najprije, pa sad nedavno u Indiji. Dakle, to je takva manipulacija, to je sve laž. To je kasnije otkriveno. Naravno, laž se uvijek otkrije, ali prvi efekt, prvi, dakle, učinak, laž pobjedi na neko vrijeme. Zašto? Zato što ljudi nemaju mogućnost da dobiju drugu informaciju i ljudi povjeruju. Zašto ljudi povjeruju? To je sad pitanje. Ma, ljudi su uglavnom naivna stvorenja. Da. Glupo bi bilo da bilo koga se imenuje, neću nikog imenovati, niti ni jednu grupu, ni pojedinca, govorim za kolektiv, čovječanstvo. Mi smo na neki način kao ovce, to tako? Koje netko vodi. I ljudi se daju voditi. Dakle, ja ne bih čak rekao, Bože sačuvaj, da bi opravdavao zlikovce i ove koji to sve rade, nego oni rade dotle i toliko koliko im omogućuju oni koje oni žele podjarmiti. Tako je. Koji žele učiniti robovima. Kad ti, ili veliki broj tih, kaže ne, kad se usprotivi, onda su oni gotovi, oni su izgubili. Sve dotle dok se mi povlačimo i dok veliki dio ljudstva, populacije kaže ide linijom manjeg otpora gledajući na svoje privatne interese i kaže pa slušajte ja ću se cijepiti zato što eto, morao bi putovati i to će mi olakšati stvar. Ne. Da, konformizam. Ja kažem ja neću putovati. Pa nema veze. Tako je, bravo. Tako ja supruzi kažem, pa neću ići negdje. Ićeš ti u dućan, neću ići. Pa mi ćemo u pritvoru, pa ćemo nešto raditi. I ako imate takvih, ajde, recimo 51%, ili čak i manji broj. Istina. Onda je to snaga koja pobjeđuje. Profesor, evo moram vas prekinuti na sekundicu tu, to je snaga koja pobjeđuje 50%. Mi smo dokazali nedavno da ne treba, dosta nas je puno, puno manje za stvarno nešto. Nego ovi naši upravljači procesa nikad nisu doživjeli ispod prozora 500 ljudi ozbiljnih namjera i poštenog srca i sa vjerom i u Boga i u domovinu i u obitelj. Oni to još nisu doživjeli od rata, ali oči kako su krenuli, jer to ste dobro rekli. Oni nama lome kičmu do trenutka kad će ona puknuti.
A onda mi kažemo, e, kurago, ako pukne kičma, šta ćemo onda? E, onda mi poludimo. Ali, evo, u ovom smislu što ste sad govorili, samo da kažemo, Jozo i ja, istartali smo ovo početkom pandemije i ja sam ovo osobno startao zato što sam bio nevjerovatno ljut na činjenicu da nas je zatvorilo preko noći. Samo nam je 5 puta rekao na televiziji da ćemo umriti, mi smo pristali biti zatvoreni. A u zadnjih 150 godina, ja mislim, najviše karikatura je napravljeno na temu ovaca i politike i na temu i ruganja o starosti onoga, pomozite mi reći, Manolića. To su najdugovječnije dvije šale u zadnjih 150 godina. Tako da to dokazuje tu prirodu našu i moramo, dakle, čekati još neko vrijeme. Ali evo samo da kažem ovaj detalj, a ja ću ga kazat, jer je bio kontroverzan do prije 5 dana, ali više nije, jer sada i u mainstream izlazi, čak i CNN govori. Dakle, u doba kad smo mi stvarali ovaj kanal, već i u prvom mjesecu prošle godine bilo je ljudi koji su vjerovali da je ovo virus umjetni koji je pobjegao iz laboratorija u Wuhanu. Iz početka su ga svi zvali kineski virus, Wuhan virus. I mi na kanalu. I onda su mi zabranili da ne smijem to govoriti, nego moram ga zvati COVID, inače će mi ukinuti kanal. E sad se ispostavilo, da je čak dr. Fauci, evo, ispostavilo se uvidom u njegove mailove sa ljudima koji su financirali iz Amerike taj laboratorij u Wuhanu. Ispalo je da je i on umiješan u to, da je financira, i što je financira? Financira je gain for function, to vi znanstvenici znate, ja ne mogu točno prevesti, ali šta rade? Uzmu stari opasni virus i kemijanjem i tehnologijom naprave neki još i opasniji u nadi da će stvoriti zaštitu od budućih loših, teških, neizlječivih bolesti i virusa. Dakle, oni su ga proizveli. I sad, kolika je vjerovatnost uopće, a to je to kritičko razmišljanje i logika. Koja je vjerovatnost bolja? Da su se ljudi razborili zato što je neki šišmiš koji je 1600 km daleko od tržnice u Wuhanu i ne prodaje se. I ne samo da se ne prodaje tamo, nego čak nisu znanstvenici uspjeli zaraziti toga šišmiša COVID-om i nisu našli životinju. A istovremeno, kilometar i 200 metara je udaljen taj laboratorij, institut od te tržnice u Wuhanu. I nisi smija reći rič, odmah bi te poništilo i socijalno i akademski i na bilo koji drugi način ako bi spominja to. A dakle, evo sada, vrlo skoro će to početi naši mediji prenositi, jer naši mediji kasnije o svemu i rade na dugme, pa onda, evo. Gledajte, razboriti ljudi su već na početku imali velike sumnje, to je sasvim jasno. Nisu znali što je, nisu imali dovoljno podataka i nisu mogli decidirano tvrditi šta je. Ali vi kad imate mnoštvo, dakle, izjava, mnoštvo poteza, dakle, djelovanja, ti normalan čovjek sa dobrom intuicijom i zdravim razumom, on ne mora, ponavljam, biti znanstvenik niti znati mnoge stvari, nego u toj schemi on osjeti da nešto neštima. I on već ima sumnju, drugim riječima, on je oprezan. To je najnormalnije. Svaki čovjek treba biti oprezan. Ne prihvaćati, kako ono narod kaže, ko s grlom u jagode ići u nepoznato. Dakle, ljudi imaju i utoliko što su rekao bi prirodniji, utoliko su prije shvatili. E sad, kad se stvar počela razvijati i odvijati, danas spoznali ono što vi govorite. Ko zna za mjesec, dva dana šta ćemo mi spoznati? Dakle, oni koji su to radili, a to se definitivno sada može reći, nema veze sa prirodnom stvari. To je projektirana virus, bolest, biće, kako ga god nazvali, projektirano sa određenim svrhom. Jer, pazite, ja ne mogu ulaziti u medicinu, ali toliko znam o biologiji i medicine. Virus, kažu, kad mutira, virus onda slabi. A ovdje virusi mutiraju pa jačaju. Dakle, sama ne morate ništa znati. Samo jednu činjenicu, logika vam sama po sebi govori
da nešto tu nije u redu. Drugim riječima, kad sve složite, čitav mozaik svih tih mogućih stvari, onda zapravo vidite da je to netko s namjerom isprogramirao. Onda se pitate, dobro, kao obični naivčine, pa čekajte, zašto bi netko programirao takve loše stvari? A onda pročitate, ja sam nazvao Klausa Schwaba i njegovu knjigu Biblijom, odnosno katekizam kovinske religije. To je religija. Ona ima elemente religije u tom smislu jer postoje dogme koje, ili istine koje oni lansiraju i u koje nitko ne smije sumnjati. Vi ih ne smijete izreći, odnosno ne smijete sumnjati u njih jer ćemo zabraniti kanal. Ja ne smijem izreći jer ću možda svoju karijeru, ne znam šta napraviti, meni sad više nije do karijere, ja sam završio što sam trebao, ali mnogi ljudi jesu u toj poziciji. Oni će vas napasti na portalima ili ne znam što, pa će vas etiketirati. Zašto bi nekome to trebalo da ga etiketira? E tako dalje. Dakle, ljudi su onda tu oprezni. Ali onda se vidi zapravo da je sve to bilo isprogramirano, apsolutno sve. I kad kaže, pročitate neke dijelove iz tih knjiga, dakle tih predstavnika ili protagonista te ideje, kao što je Klaus Schwab, onda ja je neću sad, imam tu negdje, ali neću je baš citirati, nego ću je parafrazirati. On je sam rekao da COVID nije nikakva opasna bolest. I rekao je da se u zadnje 2000 godina, pazite, nisam pogriješio, u zadnje 2000 godina COVID je jedna od najmanje opasnih bolesti. To su njegove riječi. No, no. Ali mi ćemo iskoristiti tu činjenicu i ona će nam dobro doći za preustroj, ili kako to obično češće kažemo, engleski reset ovoga svijeta. Dakle, hoćete je to programirano. Da, da. Evo, samo da pojasnimo, profesor, oprostite, ko je Klaus Schwab, on je predsjednik Svjetskog ekonomskog foruma. I mi smo ga ovdje na Čuki spomenuli jedno 25 puta, taj Svjetski ekonomski forum. I dakle, da, on je tvorac. I znate što je sad, evo, vjerovatno, mislim, pratite ga i znate, ali evo, sljedeće što nam slijedi po njegovu, a to je opći cyber atak. Dakle, ostaćemo bez struje i bez interneta. Tako je, pa gledajte, oni imaju mnoštvo varijanti i programa koje mi ne znamo do kraja. Nešto znamo, nešto ne znamo. Oni nam s vremena na vrijeme ipak objave neke stvari. Zašto? Da kažu, aha, ipak nije da niste znali. Dakle, da. Znali ste šta vam spremamo. Međutim, ljudi su, kako bi rekli, inertni, ponekad naivni, nekada ne mogu dokučiti značenje tih misli, pa misle, pa dobro, ništa se ne događa, to je samo ovako neko izrekao, ali zapravo to su vrlo ozbiljne stvari. Dakle, ono što su oni izrekli, nisu mi to na pamet izrekli. To, iza toga stoje program i rad nekoliko desetljeća, da ne kažem stoljeća. Dakle, to su procesi koji su vrlo strogo i pedantno planirani. Tako da oni ne rade, oni savršeno dobro rade. Međutim, u toj svojoj savršenosti i zločestoći, oni su ipak previdili jednu stvar po mome uvjerenju. Dakle, čovjek ne mora biti vjernik da to vidi, ali vjernik pogotovo to vidi. Previdili su jednu stvar da oni nisu gospodari svijeta ni povijesti. A oni bi to htjeli biti. Da. Prema tome, ako vjernik vjeruje, recimo ja govorim o kršćanima, to mi je najpoznatije, onda se ne treba bojati ničega, treba raditi koliko može. Ne treba, ja mislim da ne treba samo rekati, moliti Boga i ništa drugo ne raditi. To nije pravi pristup. Treba i jedno i drugo, angažirati se, iskoristiti sve svoje potencijale koje mi imamo, raditi ono što možemo i straha nikakvoga nema, ali prije toga trebamo biti doista svjesni svih opasnosti koje se pojavljuju. Bojim se da smo mi, ne mi kao Hrvati, nego mi kao čovječanstvo, dakle, obični ljudi, ipak premalo upućeni u cjelinu stvari. Svako se bavi svojim uskim područjem, svako je specijalista u nekom području, na koncu konca ne možete sve znati u životu, to je jasno. Ali čovjek mora donekle imati, jer kaže, opet ću ja jednog spomenuti filozofa, jer ne mogu bez njih. Filozof Hegel je rekao jednu stvar, istina je cjelina, nije istina dijelovi, parcijalno. Dakle,
ako uzmete jedan dio, pa drugi, pa treći, svako se bavi svojim dijelom i misli da, da ima posjeduje čitavu istinu. Ne, istina je cjelina. Vidite, što se događalo kroz nekoliko zadnjih desetljeća ili stoljeća, ako hoćemo, sustav obrazovanja je išao u tom smjeru, dakle nije ništa slučajno. Da, indoktrinira, a ne obrazuje. Apsolutno, da se indoktrinira ljude, da ih se usmjerava, da falsificira. Ja na katoličkom sveučilištu predajem povijest znanosti i tehnologije. Pa evo, čitav život kad govorim studentima o tome, ja hoću, i to mi je jedna od glavnih ideja i misli, pokazati da je u povijesti ljudskog roda, dakle prateći povijest ideja znanosti, da je više bilo falsifikata nego istina. I kad kažete ljudima neke stvari na koje su oni naučili kao na istine, to je ta dogma. Onda se oni čude kako to sada, pa mi smo naučili drugačije. Razumijete? Ja mislim da je povijest ljudskog roda povijest laži. Velika povijest laži. I ako mi hoćemo ispravljati laž, moramo znati cjelinu i tako dalje. Prema tome, to je sve išlo u istom smjeru, programirano od tih zlih ljudi za koje mi znamo ko su ti ljudi. Ali evo mi možemo li to staviti u kontekst Hrvatske, jer često branim narod. Kad ono kažemo, i sami ste rekli, mi kao civilizacija zapravo, a mi često kažemo i mi kao narod i to. Međutim, ja uvijek pokušavam obraniti narod, jer nije isto u Hrvatskoj ili u Njemačkoj ili u Irskoj ili u Italiji ili u Americi pratiti civilizacijske dosege, filozofiranja i to nužno potrebno sve što ide uz to, nadograđiva sebe novim znanjima, informira se i sve. Kad je prosječni hrvatski građanin toliko izložen preživljavanju, korupciji, nepotizmu, čudima, mora ili sudjelovati u tome, a to odnosi čitavi dan, nemate vi vremena ni za sebe, ni za obitelj, a s drugu stranu, i ako niste dio toga, a onda morate opet radi kod crv i onda, evo, ti bi pogledao utakmicu i onda normalno gledaš dnevnik, prokleta navika gledanja dnevnika i čitanja Slobodne Dalmacije i tih tiskovina, pa ja to ne razumijem. Evo baš taj detalj, tu u Slobodnu Dalmaciju, živim u Splitu, Split je postao središte ove neoliberalne globalističke ideologije i žao mi je to gledat, tu živim i baš mi je to žao gledat. Perjanice svega toga su, evo, ti mediji poput Slobodne Dalmacije i svi ti radija. Svaki dan možeš tamo čitati to debljanje i tu indoktrinaciju doživjeti. Najranije ujutro, odmah uz kavu. Jozo, je li tako? Da, da. Posebno smo ovdje bombardirani sa tim. Profesore, evo, danas je ili ovih dana je izašla jedna informacija da je od svih ovih cijepljenih u Hrvatskoj, zaključujući sa 25. znači još 20 dana prije od današnjeg dana, 800 ljudi ponovo se zarazilo sa COVID-om, iako su primili oba cjepiva. Kako nema među tim znanstvenicima sada objašnjenja zbog čega, što se dogodilo, zašto ljudi koji su primili oba cjepiva su sada ponovo zaraženi? Gledajte, ima ljudi koji to objašnjavaju. Oni ne mogu doći do riječi i stječe se dojam kao da ih nema. Oni drugi koji objašnjavaju drugačije i opravdavaju sve te stvari, rekli smo za njih, oni su nažalost korumpirani i zli ljudi. Oni služe drugim interesima i to vidimo i u Hrvatskoj, to vidimo u svijetu, to vidimo na svakom koraku. Međutim, istina pomalo izlazi na vidjelo. Ne možete sakrivati stvari koje ljudi doživljavaju u svojoj obitelji, svojoj rodbini, susjedstvu i tako dalje. Ja imam x slučajeva iz svoga vlastitog okoliša koji mogu potvrditi sve stvari o kojima govorim. Dakle, da se pojavljuju bolesti COVID nakon cijepljenja. Opet ponavljam, ne morate biti ni znanstvenik, ne morate biti ništa. Najnormalniji čovjek koji ima svoj zdrav razum, koji kaže, mene se tjera
ili prisiljava ili ucijenjuje da se cijepim. A moj susjed je se cijepio i dobio je COVID, a prije toga nije imao COVID. Da. Koji je zaključak? Pa normalan, razuman čovjek će zaključiti, ako ništa drugo, pa ja u to sad ne bi išao jer je to riskantno. On ne mora imati znanstveno biološko-medicinsko objašnjenje. Međutim, to objašnjenje, postoje ljudi, znanstvenici koji se tim bave, daju objašnjenja. I to kako daju objašnjenja? A ta objašnjenja idu, dakle sad da ne idem u detalje, idu u tom smjeru da je to programirano i da to nisu cjepiva napravljena za uništavanje bolesti, sprečavanje bolesti, nego za proizvodnju bolesti, još da ne kažemo, još gore uništavanje čovječanstva. Pa se vratimo i tome Bill Gatesu i Schwabu koji su u x puta rekli, dakle ne možemo reći to su falsifikati, pogledali smo njihove video uratke, da. Dakle video gdje ne možete reći neko je napisao i podmetnuo da je on napisao, a zapravo nije. Nego imate video gdje se točno spominje x puta, oni govore o smanjenju čovječanstva, oni imaju nekakav plan, zašto, kako, pustimo sa to. Dakle oni imaju taj plan. Evo, iznenadla me je jedna informacija u najnovijem broju Glasu Koncila, dakle od sljedeće nedjelje, od preko sutra, ima jedan podatak o dakle, Ujedinjenih naroda, samo prenesen podatak bez komentara, gdje piše projekcija 2100. godine će zemlja imati, ako ovako nastavi rast pučanstva, 11 milijardi stanovnika. I ništa se dalje ne komentira. Vidi se statistika od 1800. godine do danas i projekcija za dakle, 80 godina. Ja se pitam pa čemu to služi? Što onda ako u čovječanstvu ima 11 milijardi ljudi? Što to kome smeta? Nikome. Ko je vlasnik toga da kaže ja ću smanjiti broj ljudi? Upravo su to ti zlikovci, zločesti koji se igraju Boga. Da. A evo kad ste to spomenuli, interesantan podatak je da su Kinezi sada uveli politiku troje djece. Dakle, nije nasilna jer ne možeš prisiliti nekoga da napravi troje djece, da. Ali sada sjećamo se te bolesne odluke, bolesne komunističke partije Kine da ograniči ljude na jedno dijete. A to su pravdali upravo time da ih ima previše. I šta im se dogodilo? Evo, prije mjesec dana uvode politiku troje djece. Dakle, primjer, imamo živi primjer da je to tako kao što vi govorite. Gledajte, o demokratskoj politici treba sigurno voditi brigu i to je ozbiljna stvar. Međutim, demokratska se politika može u svim državama svijeta može voditi na jedan drugačiji način. Ne tako da ja u svojoj bolesnoj glavi odlučim da ću smanjiti čovječanstvo, da ću 3,5 milijarde uništiti. To je bolesno. To nije ljudska, to je sotonska stvar. Zato ja govorim da je ovo kozmička borba. Dakle, ljudi koji to rade i koji oni su opsjednuti sotonističkim motivima i oni služe sotoni. Apsolutno služe sotoni. Slažem se. Ovi drugi su oni koji prihvaćaju. To je meni najveći problem. Zašto ljudi prihvaćaju nešto za što znaju da je laž, znaju da se zloupotrebljava, ali zbog nekakvog svog vlastitog konformizma, komoditeta, oni misle da će oni biti spašeni. Kad se tiče cijepljenja, ja imam x primjera, ne bih volio navoditi, gdje znam ljude koji su se išli cijepiti, eto, bit će njima bolje. Ja ih uvjeravam, ne da će oni biti u lošoj poziciji, da će biti oni prve žrtve, prije nego ja. Ja ću malo pretrpjeti, pa ću biti malo u pritvoru kućnom, kao i mnogi drugi, nema veze. Oni će prvi biti na udaru. Oni to ne vide. Dakle, zašto ne progledamo? To je jedna veliki problem, ali mislim, to je nekakva psihologija ljudi i ovi koji to rade, oni su strašno, strašno dobro upućeni u psihu, dakle u ljudsku dušu. Oni su sve izanalizirali. No. I ne samo da su izanalizirali, nego oni utječu, oni svojom tehnologijom o kojoj smo govorili,
oni utječu ne samo na fizički organizam, dakle naše zdravlje fizičko, nego na mentalno zdravlje. Oni utječu, oni mijenjaju biće naprosto. I kad sam kod ovoga, ja bih malo spomenuo jednu stvar koju smo nekako propustili. Zašto se to radi? Dakle, pitanje cjepiva općenito, ne ovih sadašnjih koja nisu cjepiva, nego i onih prijašnjih, oni su postali dogma. Ja sam pitao neke ljude koji su studirali medicinu, ugledni liječnici, pitao sam, pa dobro, što vi znate o cjepivima? Jeste vi šta na fakultetu slušali i koliko? Osoba mi je rekla, ne, mi to nismo uopće slušali, toga ne postoji, to je dogma. To se u jednoj rečenici može preći, cijepljenje je nešto, neki čak kažu onako, to je najveći domet medicinske znanosti. E sad imate, vjerojatno ste čuli... Ne, nije nego pranje ruku. Tako je, pranje ruku. Vjerojatno ste čuli za jednu knjigu koju je napisala Pamela Acker. Dakle, prevedena je kod vas u Splitu, jedna Amerikanka, o katoličkom pogledu na cjepivo i necijepljenje. Ta knjiga je prevedena, ali nema nikakvog odziva, niti u katoličkim krugovima, jer moram to reći sa žaljenjem. Meni je to žao, ja kao čovjek koji sebe smatram nekakvim vjernikom i katolikom, meni je jako žao da moram to spomenuti, da se crkva, bolje reći, ograđujem se, ne crkva, crkva smo svi mi, nego hijerarhijska crkva, odnosno pastiri, odnosno dakle, oni koji vode, ne čak ni svećenstvo, mnoštvo svećenika misli isto po kruci kao i ja i vi. Da. A oni ne žele iz nekakve poslušnosti. Je li vrh je problem. Prava i kriva poslušnost. Vi imate u Splitu jednoga čovjeka, fantastičnog teologa, kojega, ako slučajno gledam, pozdravljam, neću imenovati, nije sad važno, koji misli na isti način. Ovi gore na vrhu zapravo su oprali ruke kao Pilat. To je problem. Oni ne žele u ovoj situaciji reći, gledajte, ozbiljna je situacija, pa ajde, ako ništa drugo, minimum, apelirat ćemo da se provede rasprava, pa da se uzme mišljenja različitih ljudi, pa nek se struka dogovori i neka se napravi konsenzus. Što znači konsenzus? Pa vi kad imate u nekim pitanjima u najobičnijem saboru, neke odluke se ne mogu donijeti nadpolovičnom, nego dvotrećinskom većinom, a neke odluke u nekim tijelima po svijetu donose se konsenzusom, dakle 100% suglasnosti, je li tako? Da. Ovo je, ova pojava COVID-a je daleko ozbiljnija nego bilo koji pojedinačni zakon, bilo koje države ili bilo koje organizacije. Dakle, ovdje bi trebala struka i svi koji su zainteresirani donijeti konsenzusom raspravi, reći ovo nećemo koristiti jer nije sigurno, ovo ćemo koristiti jer ćemo tvrditi da je sigurno, ako je treba cijepiti, cijepit ćemo se svi. Ako je to sigurno? Oni ne dopuštaju ni to. Čak ni katolička crkva nije. Evo vam jedan primjer, mediji katoličke crkve. Glas koncila je zapravo otišao toliko daleko da je mene šokiralo. Oni su proglasili, to je dobro možda stvar pojedinca, ali ja govorim o mediju, jeli? Proglasili su pojavu cjepiva, poslušajte sada, skoro čudom. Evo, ja ću vam citirati da ne bi krivo. Dakle, govori se o tome kako je prošle godine negdje kad su ona bila zatvaranja za Uskrs, pa kad je Papa Franja u ožujku na Trgu Svetog Petra pred praznim, dakle trgom pred bazilikom, molio za oslobođenje od pandemije. I sad kaže dalje, od tada se, naime, dogodilo nešto što se proglašavalo gotovo čudom, jer znanstvenici su uspjeli u kratko vrijeme ponuditi cjepivo protiv koronavirusa koje je ipak počelo kolati svijetom i time donijelo utjehu da se pandemiji nazire kraj. Jedan katolik vjeruje u cjepivo kao u spasitelja Isusa Krista. To je frapantno, to je,
to je za mnoge ljude, vjernike s kojima sam ja razgovarao, dakle nije to moje mišljenje, samo koji su razočarani, konsternirani da se šuti i da se ništa ne kaže o tome. Ali ne, profesor, evo, molim vas, kad već to spomenjete, dakle, nije ovo prvi put da vi ovo govorite. Dakle, govorili ste na raznim mjestima, surađujete i sa doktoricom Gajski i sa doktorom Sladojevom, to su ljudi koji isto govore i svašta nešto. Ali vi danas, evo sutra kad izađemo van, pa sva kupire, drži razmak, budimo odgovorni, ne možeš proći na radio upali da ti to neko ne govori. Ti ne možeš na radio vidjeti naše, zašto ja ne bi prozivao, na primjer, šta ja znam, možda ću faliti, ali Džiboni ili Mile Kekin, oni nesreća kad promoviraju, dakle kad postaju alati politike i onda ih snimi kamera zato što su popularni pjevači i onda dođu na televiziju, nabiju masketine i nama govore budite odgovorni, vjerujte našem kriznom stožeru. Pa ja kriznom stožeru ne bi da, ali ja ne znam, ma ne bi da da me izmasiraju ono laganu sportsku masažu, uljen maslinovim, a kako da bi im da da upravljaju krizom. Da je ovo bila kriza, stvarna bolest, onako kako su, one tvrde da je, pa ne bi neko živo ovdje ostao. Jer umjesto da upravljaju ljudi poput vas i razno raznih stručnjaka koji imaju sposobnost kritičnog razmišljanja, mi imamo ove koji nam samo nameću stvari koje je neko drugi odredio. I stoga, kad kaže Plenković, a neko ima pitanje od gledatelja, on je vrlo, vrlo rezolutan. On kad dođe, on nastupa toliko autokratski. Jeli? I kad on kaže, moraš nositi masku i moraš se cijepiti, ovi koji se ne cijepe, to su parafrazirani idioti. I to je tako. Pola nacije gledalo Dnevnik, vidjelo njega da to govori i sutra. Normalno da meni govori čovjek, pa trebaš se cijepiti, ti si peco glup, šta neće da se cijepiš. Zato što je veliki vođa autorativni, kojemu je data prilika, ne samo on, jel, da non stop montira svoju njušku na tim ekranima i da ga non stop može po nacije gledat, pa normalno da smo više svi izluđeni i onda smo mi u kući podijeljeni. Dakle, ja ne pratim televiziju, ne vjerujem Plenkoviću, niti Njonji, niti Milanoviću, i ne vjerujem kriznom stožeru, ali moji neki ukućeni vjeruju. I ja poštujem to njihovo pravo. Ali duboka država je njih uvjerila preko tih medija i svega da je njihov tata, muž, brat, kreten, neće se cijepi, pobit će nas sve. Dakle, sukobi su na najnižoj mogućoj razini. Ali to i jest poanta svega. Vi danas ne možete čovječanstvo osvojiti na klasične načine, nema tenkova, aviona, pa čak i atomski nuklearni bombi, sve to, rekli bismo, zastarjelo. Čime se čovječanstvo uništava i pokorava? Ovako sofisticiranim metodama, poduprtim sofisticiranom tehnikom i sofisticiranim načinom laganja, imajući medije u svojim rukama. Vođa naš, kojega ste vi spomenuli, i ne samo on, nego svi u vladi od prije 3-4 godine koji su upravljali državom na najvišoj razini, bili na funkcijama, svi oni za ovo sve znaju. Oni znaju za svaki dogovor, ugovor, jer su ga oni potpisivali. Da. Dakle, oni sve znaju što se pričalo na razini svjetskoj, dakle u Europskom parlamentu ili gdje već na raznim mjestima. Oni to znaju. Oni su prešutjeli. Nitko ih nije pitao. Kako ćeš ih pitati ako ne znaš o čemu? Oni su, dakle, svojim ljudima najprije zatajili, a onda ako je trebalo nešto reći, onda su lagali. I za te iste ljudi glasuju. Dakle, trebamo mi vlastito osvještenje. Običan čovjek treba osvještenje, oslobođenje i ne dati se impresionirati gorim ljudima od sebe. To je jako važno. Dobro ste to rekli. Dakle, oni su gori i po stručnosti, a i po moralu nećemo govoriti. Prema tome, ovaj vođa sve zna. I on dobro manipulira svojim medijima, kao što mi znamo. Ono što začuđuje pomalo, a možda i ne začuđuje, mene začuđuje još uvijek, možda sam naivan, pa ću i umrijeti naivan,
kako to ljudi koji to intuitivno osjete, bez obzira što gledaju medije, pa zašto jedan put kažu ja ne želim gledati medije jer mi lažu? Zašto se mi damo hipnotizirati? Zašto se damo opiti? Dakle, mediji su opijum, današnji mediji. Ono što nam propovijedaju i propagiraju i nameću ovi danas, to je opijum. Ko je kriv za opijum? Pa nije vam kriv onaj koji vam toči, nego vi koji pijete. Dakle, mi smo krivi. No. Mi se ne smijemo dati. Ja, na primjer, ne gledam ništa na televiziji, osim utakmica koju ću vjerojatno ovih dana gledam. Zašto? Zato što im ne vjerujem. No. I ne želim vjerovati. Informacije koje imam, pokušavam preraditi i zaključiti sam na svoj način. Ponavljam, ne treba zato biti školovani. Školovani ljudi nisu najkvalitetniji, nažalost, a dobro bi bilo da jesu, nisu najkvalitetniji dio društva. Pa evo, ostalom, oni nas i vode zadnjih stotinja godina, to je jedini uvjet da si školovan. Prije je bilo da si bio vojskovođa ili nešto, a sad znači nema opravdanja. Sve što se događa, priredili su ljudi koji su školovani, dakle, malo ima ovih koji nisu. Ali gledajte, kad smo spomenuli na početku branitelje, pa evo sad prilika kad ste me asocirali na to, ne samo branitelje, nego i druge ljude, ali branitelji su oni koji su stvorili Hrvatsku državu, tako? Tako. Zajedno sa svima drugima, naravno. Naravno, ali evo. Sada vlada u državi, pa dezerteri, ne branitelji. Tako je, dezerteri i jugonacionalisti. A levičari raznih vrsta i tako dalje. Dakle, naravno, pojavi se neki branitelj koji je prodan, to je naravno. Uvijek imate takvih. Dakle, inverzija, to je ja bih rekao, ja ću reći grubo, neka gledatelji oproste, to je vrsta prostitucije. Dakle, šta je prostitucija? Šta je, dakle, izokretanje onoga, dakle, prodavanje za jeftine pare, za vlastiti interes, prodavanje najsvetijih stvari, naroda, države, što god hoćete. Zato ste vi branitelji omraženi, jer ste vi bili spremni dati život. Što imate još više od života? Da. Nema ništa više. Dakle, svi koji su spremni dati, oni su najopasniji. Jer ste vi konkurenti njima. Tako i ovdje u ovoj situaciji sadašnjoj, Hrvatskoj i svjetskoj, najopasniji su oni koji će reći ovima ne. Koji će pod cijenu bilo čega reći ne. E kad imate takve ljude, to su branitelji. To je neka vrsta branitelja u ovome psihološkom ratu. Kad imate takvih dosta, onda narodu nitko ništa ne može. Naravno, što se tiče nas, Hrvata, mi smo osim ove globalne krize zahvaćeni i ovim našim domaćim krizama, vi ste krenuli sa tim pitanjem. Pa naravno da mi smo kao mali narod, imamo neke prednosti po tom pitanju, ali imamo neke nedostatke. Jer smo mali, bolje reći malobrojni, ne možemo se boriti, nismo neki faktor, ali to je i neka vrsta prednosti. Uz dobru pamet i mudrost, mi možemo izmigoljiti, izvući maksimum kad bismo znali. Oni koji su u poziciji da bi to mogli, oni to ne žele. Upravo je to problem. Oni ne žele to jer oni nisu ništa od onoga, od onih vrijednosti, ne baštine, ništa od koji bašenite vi branitelji i drugi čestiti ljudi u ovom društvu. Oni ne baštine, ama baš ništa. I zato oni su stvorili tehniku vladanja, tehniku manipuliranja i vladanja drugima, i svi drugi koji nešto znače, koji su prvo čestiti i pametni, oni su njima konkurencija. Pa zar ne vidimo što se događa u svim ovim izborima političkim i tako dalje. Dakle, na svakom mjestu, na svakom vremenu, prostoru, svaki dan imate iste priče. Dakle, sve naše institucije uglavnom, obično ljudi kažu, najlakše je kritizirati. Je, točno. Najlakše je kritizirati. Ja ne kritiziram zato da bi nekoga kritizerski diskvalificirao, nego zato da ukažem na stvari koje nisu dobre. Zašto bi govorio
da su dobre ako nisu dobre. Vi ste spomenuli narod, nećemo protiv naroda, pa političari se ulaguju narodu. No. Ja sam dio naroda, ja se neću sam sebi ulagivati. Ja ću radije narodu sugerirati da pogleda sebe u ogledalo svaku večer i da kaže što je danas loše i krivo učinio, što je osobno pogriješio, koga je uvrijedio i tako dalje. Dakle, mi sami sebi moramo pogledati u oči u svakom smislu i sami biti kritični prema sebi i reći, gledajte, dio krivice snosimo i mi. I nemojmo smatrati da smo ne znam kakav božanski narod, znate koji su božanski narodi, ne bismo mi trebali da tako gledati, to je jedna stvar. Međutim, ima i druga strana stvari, ne smijemo ići u drugu krajnost da sebe toliko omalovažavamo da imamo kompleks, bolje reći, ne manje vrijednosti nego skoro nikakve vrijednosti. To isto ne smijemo. Dakle, što se tiče, recimo moje mišljenje, da što se tiče hrvatskog naroda, da, on ima neke prednosti koje ako samo ostane na, on se već isto odmakao od Boga, isto se odmakao, kad bi se vratio onako kako bi bilo poželjno, mislim da bi taj narod bio i mogao biti uzor ovim drugima da se nešto spasi, što se spasiti da. Da. A dragi moj profesore, mislim, evo, vidimo da kroz ovu pandemiju jeli, neki procesi koji se nameću, kao što ste i vi rekli, jednostavno su protiv logike, protuprirodni i sam naš instinkt je kao čovjeka, ne bi trebao proraditi, to ću reći, i ne dopustiti neke stvari. Puno ljudi se trudi, i, evo, poput vas i puno tih svjetskih znanstvenika, i vi ste spominjali neke Nobelovce i sve, pa evo, napomenuli ste mi da vas pitam, i ja isto nisam znao, za Barringtonsku deklaraciju. I evo, čudimo se kako niko ne zna o čemu se radi, a bitna je. Pa evo, recite nam, o čemu se radi u toj Barringtonskoj deklaraciji i zašto je, kako je nastao? Evo, ja ću ovako, ja sam bio predvidio da se ona pročita, ako imamo vremena, ako ne, možemo samo glavne misli. Ona je kratka, nije dugačka, ali ja ću reći neke glavne misli. Dakle, Barringtonska deklaracija donesena je 4. listopada 2020. godine, dakle, nema još godinu dana, u Sjedinjenim državama, dakle, u mjestu koji se zove Great Barrington, dakle, Veliki Barrington, i potom je dobila naziv. Dakle, grupa znanstvenika, vrhunskih, doista vrhunskih, najprije su je autorizirali, potpisali, složili, dakle, sa sveučilišta Harvard, Stanford i Oxford. A supotpisalo je 44 znanstvenika s poznatih sveučilišta u Sjedinjenim državama, Engleskoj, Švedskoj, Kanadi, Njemačkoj, Škotskoj, Novom Zelandu i Indiji. Dakle, vrhunski ljudi u svijetu. A tu je deklaracijom da kasnije su potpisivali i podržavali drugi negdje, mislim da je negdje oko 800 tisuća ljudi potpisalo. Šta se u toj Barringtonskoj deklaraciji kaže? Šta o ti ljudi hoće reći? Ja ću možda samo dijelove pročitati čisto razumije, da ne čitam sve. Kaže ovako, početak. Ti ljudi kažu, kao epidemiolozi zaraznih bolesti i znanstvenici iz javnog zdravstva, ozbiljno smo zabrinuti zbog štetnih utjecaja na fizičko i mentalno zdravlje prevladavajućih politika COVID-19 i preporučujemo pristup koji nazivamo usmjerenom zaštitom. Sada ne čitam dalje što je to, ja ću samo u dvije riječi objasniti. Naravno, u našem medijskom prostoru, to moram spomenuti, je kolega Vrček o tome govorio i on je to iznio u hrvatsku javnost, međutim u hrvatskoj javnosti i dalje nitko o tome ništa ne zna, jer mediji to neće dati, ni u svijetu to nije poznato. Što to znači usmjerena zaštita? Ti ljudi su pošli od činjenica, od podataka koji su postojali i u vezi s COVID-om. Činjenica je ovo, to je danas potvrđeno, negdje oko 99,997%
ljudi mlađih od 20 godina. Dakle, nemaju opasnost od smrtnosti. Samo 0,003% od te populacije može se dogoditi da umre. To vam kad se preračuna u brojeve na 100.000 ljudi. Pazite, na 100.000 ljudi 3 smrtna slučaja. To je ništa, to je manje nego gripa. Da. Stariji ljudi, znači iznad 70-80 godina, tu dakle negdje u visokoj starosti, oni su puno podložniji, što je sasvim normalno, ne trebate biti medicinar da to znate. Oni su puno podložniji svakoj vrsti bolesti, pa i COVID-u. Jer da su oni predložili da se ide na takozvanu usmjerenu zaštitu, da se naglasak stavi na zaštitu tih ljudi po domovima staračkim, dakle ako su u kućama, a stariji su, da se neka vrsta brige o njima, dakle jer su osjetljivi, pa da se druge ljude pustimo na miru, pustimo nek rade, pustimo kafiće nek rade, pustimo djecu da idu u školu i tako dalje. To je srž te deklaracije. Sad netko može pitati se, pa koje je to zlo koje su ovi znanstvenici iznijeli u toj deklaraciji, pa ga ne žele ovi mediji dati u javnost da ljudi znaju. Koje su oni zlo i koji su grije počinili? Nikakav. To je savršena, jedna savršeno ljudska, humana gesta da se kaže što je najbolje učiniti u ovoj situaciji. To da su oni zanemarili svi svjetski mediji tu deklaraciju, samo još potvrđuje, još stotinu po stotinu puta pokazuje da namjere nisu čiste, nego su im prljave namjere. Jer ako je problem, dakle, čitavog čovječanstva, onda je dobro došla svaka inicijativa, svaki prijedlog, pa makar bio i glup, pa ćemo raspraviti, glupe prijedloge ćemo odbaciti, pa nećemo ih zadržati. Idemo se svi potruditi, neka svatko, oni nisu dopustili da ti ljudi dođu ni u javnost, a kamoli da bi uzeli njihove prijedloge kao mjerodavne i kao one koji će biti čak dominantni, dakle prevladavajući u postupanju u vezi s COVID-om. Dakle, evo vidite, to vam sve pokazuje. Dakle, naprosto čovjek ne može doći sebi kad vidi koje je to zlo, i to je taj misterij zla. Opet se uvijek, vidite, počnemo s jedne strane, opet se vraćamo na to nesretno zlo i tu borbu. Kako to da ljudi više vole laž, više vole zlo, više vole intuitivno, odnosno posvjesno, nisu se ni sami svjesni da, ali više nekako idu prema tome nego prema istini, prema, to je ono što ste bilo spomenuli u jednom trenutku, aha, mi smo se odvojili od Boga i tako dalje. Pa za kršćane, bar možemo reći, Isus kad kaže ja sam put, istina i život. Tako. Istina, život. Dakle, nije stramputica nego put. Nije laž nego je istina. Nije smrt nego je život. Ovi danas rade sve suprotno. Istina, velika istina. Ne idu stramputicom. Ali nije. Jel tako? Zavode i obmanjuju. Nije stalo do istine nego laž. A znamo. Ali... Ko je otac laži, to znamo. Tako je, ali nažalost, evo, i kroz ovu emisiju nameću se u stvari uvijek jedno te isto pitanje. Kroz sve moguće analize, kad gleda čovjek, zašto se to događa, jer su neke stvari očite. Ali onda se moramo sjetiti, ipak smo mi Isusa ubili. Mi smo ga ubili. Dakle, mi smo osuđeni na glupost neku i ovi... ne znam šta bi u tom smislu rekao još, osim da i odgovor na to pitanje moguće je tražiti i u tome blještavilu, jer Satana dolazi u odijelu, zgodan, visok, crn, sat, Porsche, ono, nudi svašta, zabavu, novce, lagodan život, život bez problema. Pa ko ima život bez problema? To ne postoji, to je laž, isto kao i neke. Jozo, je li bilo kakve pitanje? Poprilično. Evo, što bi rekli još
imamo još nešto malo vremena pa bi bilo dobro se dotaknuti. Što ćemo sa COVID putovnicama? Što ćemo sa, recimo, neko je postavio baš pitanje Kutleži, što ćemo sa djecom u vrtičke dobi ako ne bude mogla ići u vrtiće, ako nisu cijepljeni? Kolika je uopće naša sada mogućnost da više uopće utječemo na procese koji se događaju? Mogućnosti uvijek ima i nikad do zadnjeg časa se predati ne smije. To je prva stvar. Bez obzira na deprimirajuću situaciju, bez obzira na sve što nas okružuje, ne smije se tako razmišljati. Mi znamo da nas čeka problem sa djecom, vrtiće, škole, fakultete, ljudi će se mladi upisivati, neće se moći upisivati ako nisu cijepljeni, neće moći putovati, neće moći ići na stipendije, to je sad manje važno, mogu studirati u Hrvatskoj neko vrijeme. Ali neće moći bilo gdje ići. I ne zaboravimo još jednu stvar. Ove putovnice nisu kraj, one su negdje početak. COVID je smišljen, izmišljen zbog njih. I da. Oni su prvi korak zapravo u onom pravom porobljavanju. Ovo su sve bile predigre, a ovo je sad prava igra počinje. A to je početak igre, ne kraj. Tako je, početak, da. kad mi budemo imali, dakle mi, neki koji budu htjeli imali putovnice, putovaće, ali će ih, dakle nisu svjesni do kraja. Oni će se morati, misle da su sa drugim cjepivom riješili svoje sve probleme životne. Da. Oni će se morati cijepiti treći puta. Zašto? Jer COVID putovnica važi, ne znam, 6-7 mjeseci. 6-7 mjeseci prođe brzo i vi se morate ponovo treći put cijepiti, pa četvrti, pa peti, pa ne znam koliko. A zašto? Zato što to nije cijepivo, nego terapija. Pa jer naravno. Cijepivo se ne uzima 10 puta. Pa uzima naravno. Se jednom. Ali ajde vi pokažite ili dokažite tim ljudima. Nema šansi. Nema, ja. Evo, prostite, profesore, molim vas, nastavit ćete, nego samo da vam Evo. Sat i po, dva sata skoro emisije. Dva sata emisije i onda dođe Mihajla i kaže bolje da se ljudi cijepe nego da umru od posljedica virusa. I djeca su najveći prenosnici toga. Pa to je toliko glupo sad rečeno. Da je to stvarno, evo. Ali gledajte, s takvim ljudima se ne može raspravljati. Dakle, znate da u životu obično se kaže kad je neko iracionalan, onda ja neću biti prost pa neću to reći. Vi znate na što mislim, kad je netko iracional, onda pustite ga na miru, nemate s takvim ljudima šta raspravljati. Dakle, što znači cijepiti se? Pa cijepivo, ako je korisno, onda i ako služi, nitko nije protiv toga. Ovdje se pokazuje da cijepivo ima sve mane, jer cijepljenje samo je gora bolest i gore proizvodi učinke nego sama bolest protiv koje se cijepi. To je sasvim jasno. Prema tome, tako nešto tvrditi, to je monstruozno. Drugo, djeca. Djeca su jedna od najosjetljivijih kategorija, a mi znamo da se sada priprema cijepljenje djece. Već po Americi ili ne znam gdje postoje, pa i u Hrvatskoj prijedlozi da se djeca od 12 godina pa dalje cijepe, odnosno da sama odlučuju. Kako to znači da dijete samo odlučuje? Zašto niste djetetu dali pravo glasa na političkim izborima ako treba odlučivati samo? A sad kad se radi o cijepljenju, onda dijete može odlučiti. Ne mora roditelj niti znati da je dijete cijepljeno. Tako piše, ne mora znati, ne mora se reći. Ako će se dijete osjetiti, naravno, jeli, pa, da će tata vikati. Date mu malo čokolade i bombončića i sve ste riješili. Jeli? No. Dakle, to je toliko zločesto i zlo. Pa čak i ona zamjenica od Saparka, koja je oduševljeno rekla, jedva čeka da svoje dijete cijepi. Nema ja ništa protiv, neka ona cijepi dijete svaki svoje dijete, meni je žao djeteta. Ali neka ga ona cijepi svaki tjedan 5 puta, ali neka dopusti drugima da to ne rade. To je ta dakle, podjela koja je u čovječanstvu nastala. Podjela je sotonska stvar.
Da, da. U obiteljima, pa u svakoj obitelji imate podjele. Da. Obitelj, u braku, dakle, muž, žena, djeca, muž, rodbina, ljudi s ulice, dakle, kako se vlada svijetom? Kada dakle, počeo govoriti nečim o tenkovima, onda nisam dovršio misao, vlada se svijetom tako da se mi sami pokoljemo između sebe. To je, čija je to vlast? Istina. Svi znamo što znači dijabolos. Dijabolos je đavao, dijabolos je onaj koji raspršuje, razbacuje stvari. Ono što je na hrpi, on razbaca. Dakle, to je sotonska stvar. To nije stvar, dakle, tako se vlada. Nažalost. I u političkom smislu, pa to su Rimljani znali, divide et impera, podijeli pa vladaj, ali to nije rimska, to je sotonska stvar. Pa, naravno, tako je, tako je. Oni su samo to napisali i puno puta ponovili, pa onda evo, njima se prepisuje, zato što su oni bili prvi primjer, evo, ajmo reći, te, oni samo nisu, za razliku od nas, oni Rimljani, trenutak prije nego što će propast, jedino mi spojljanje, jedino struja da budu isti kao mi. Jedino struja, imali su i igre, i stadion, i gluposti, i korupciju, sve, sve, sve. I zato su propali. Gledajte, zato ćemo i mi propast, odnosno mi u smislu dakle, civilizacije ove zapadne kakva postoji i sva sreća da propadne, jer ovakva ona ne treba. Da, da, da. Naravno, netko će platiti gadno, možda vi, možda ja, možda netko treći, međutim, ovakva nam civilizacija ne treba. Ne. To je ono što sam rekao, neće čovječanstvo propasti. Neće. Neće, neće. Neće. Mi smo Božja dica, tako Bog je ovo stvorio. I ne može niko ovo uništiti nego Bog. I to tako je, tako je. Dakle, neće čovječanstvo propasti. Propast je samo jedan model zapadnog načina života. Dakle, ovaj, ne znam kako ga nazvati, nemoralan, materialistički, pokvaren način. On mora propasti. On je laž u sebi. On je u sebi zlo. To svi doživljavamo. On će propasti. Naravno, netko će se spasiti i ići će ovaj, neću sad čitati i objašnjavati, da. Dakle, iz knjige Otkrivenja, to svi znamo. Onaj koga zanima, nek malo pročita, pa će vidjeti, ako se tu ne nalazi, onda ja ne znam. Ja naprosto ne mogu. Ali gledajte, ne treba gubiti strpljenje, iako ja svaki dan, mnogi od nas, 5 puta promijenimo, najprije se ohrabrimo, pa se 5 puta u toku dana razočaramo i ohrabrimo, ali, dakle, izbijemo iz glave da ćemo mi nekoga obratiti. Nećemo. Ovu gospođu koja vam se javila, nema šanse. To je nešto iracionalno. Nemojte se truditi. Ne trudimo se, ne na taj način, ne trudimo se, nego evo, sami razgovor izaziva kontroverze, jer je u pitanju obični razgovor i neka nužnost, znači kompletan, čitavi svijet ima isti problem, čitavi, znači svaki čovjek danas na svijetu ima isti problem, cijepit se ili ne. Dakle, to nam je danas svima zajedničko, jer je čitavi svijet pod COVID mjerama. Dakle. Na bilo koji način, ovako ili onako. Dakle, to je nešto što stvarno moramo raspraviti. Ali ne pomaže samo ponavljati papagajski iz tvrdu rečenicu. Moraš da bi se zaštita protiv drugih. Jer automatski, ako tako kažeš, moraš se cijepiti da bi zaštitio druge i od teških posljedica bolesti. To znači da pretpostavljaš da mene nije briga za druge. A mi smo branitelji. 4 godine svaki sekund si mogao dati svoj život za nekoga drugoga. Dakle, ne možeš nama govoriti, to nije argument. Nešto moraš drugo naći kao argument. Ali nema u znanosti, ne postoje argumenti dovoljno jaki da oni opravdaju ta svoja stajališta. I onda moraju biti agresivni. I onda i nama više puna kapa. Ne možemo ni mi slušati više ta isključiva stajališta. A potrošili smo 2 sata vremena objašnjavajući svakakve procese. Ali samo evo, da napomenem još ljudima koji, ovo što ste vi rekli za djecu, to je jako osjetljivo pitanje, meni naročito teško jer su mi djeca ova mlađa još u osnovnoj školi. To je katastrofa. Ali samo da vam kažem ovo, isto u Americi. Terapiju, ako se dijete, znači radi se o osnovnoj školi, dijete bez znanja
roditelja može primati hormonsku terapiju ako se osjeća seksualno zbunjeno. Ja neću to nazvati jer je to upravo to. Mladi ljudi seksualno zbunjeni i uz ovu ideologiju homoseksualnu, ajmo reći, ne znaju sami šta bi o sebe. E sad, škola ih potiče da uzimaju hormone i normalno to je bolesno. I onda su se sjetili, nakon dugog vremena uspjeli su, može se ići na hormonsku terapiju bez znanja roditelja. I to se krije od roditelja zato da se ne bi dovodilo dijete u neugodnu situaciju, obzirom na njegov poremećaj i terapiju, to je bolest. Dakle, to se radi, ljudi moji. Uzme vam dijete i neko vam da djetetu hormonsku terapiju, bez da vama kaže, ili cijepi, ili bilo što drugo napravi. To je prestrašno, to ne smijemo dopustiti, pa to su djeca. Ajde, šta smo mi idioti? Ali uvijek se busamo ono kao za djecu, za unuke, za djecu, za unuke. A šta? Pa šta ćemo im ostaviti? Ako ništa, ajmo im ostaviti malo ono žara i fajta što ste vi rekli, nećemo mi promijeniti svijet. Ali nećemo ni umukniti. Jer nam je Bog dao mogućnost i hvala mu da je Tesla otkrio ovaj internet, pa da ga mi sad možemo koristiti nakon 100 godina, nakon što ga on otkrije. Ali budimo svjesni da će nas u jednom trenutku ti mladi naši naraštaji pitati, ako budu imali koga pitati, da, što ste vi radili i zašto ste to dopustili. To nemojmo suma skinuti. Mi ćemo biti odgovorni, mi jesmo već sada odgovorni. Drugo što ste bili rekli ovo, dakle, floskule, cijepite se, mislite na druge. A sad se stvar okreće naopako. A ja bih rekao, nemojte se cijepiti i mislite na druge. Dakle, oni nama uvijek podvaljuju. Zašto nemojte se cijepiti? Pa sad se pokazuje da su opasniji oni koji su cijepljeni, jer su oni nositelji klica, a mi koji nismo cijepljeni, nismo. Prema tome, uvijek se stvar okreće obrnuto. I još bih jednu stvar rekao. Ako ljudi nisu u stanju pratiti sve te detalje, nekoga ne zanima medicina i sve moguće te detaljčiće o kojima ne zna ništa, jer to ljude zbunjuje, nekakve mRNA, messenger, poruke, spike proteini, dakle to ljude zbunjuje, pa onda ne zna se nalaziti. Samo slušajte što vam glavni mediji govore, i samo okrenite stvar naopako. Istina je ono što je druga. bravo, ajme, koliko puta bi to tako baš rekao. Apsolutno. Sve što oni reću samo naopako. Apsolutno, ja sam u to uvjeren i to se može pokazati. A evo još jedna dodatak oko putovnica, nisam dovršio gospodinu Josipu, je li? Da. Dakle, putovnice će se tražiti, normalno, i onda će biti falsificiranja, kao što znamo, krivotvorenja i tako dalje, što pogotovo kod nas Hrvata to nije neobična stvar, ali onda će oni reći, gledajte, da se ne bi to, možete na koncu putovnicu izgubiti, da se to ne bi događalo, ajmo mi staviti čip. Da. Stavit ćemo ga u ruku i na čelo i kad pročitate, evo ja ću samo slušatelje posjetiti koji znaju, neka se posjete, koji ne znaju, neka pogledaju. Knjiga Otkrivenja, zadnja knjiga Novoga Zavjeta, poglavlje 13. Kratko je, neka samo pročitaju pa će vidjeti za one koji su vjernici, njima će nešto značiti, što znači žig zvijeri, onima koji nisu to ne moraju prihvatiti, ali znakovito i za njih, što znači žig zvijeri. Evo vidite, samo jedan navod. Dakle, govori se o zmaju i zvijeri, tko su zmaj i zvijer, zmaj znamo tko je, to je Sotona, čista, a zvijer su, ili zvijeri su sluge. Dakle, zmaj je dao vlast zvijeri, kaže ovako, i dano joj je da se zarati sa svetima i da ih pobijedi. A prije toga se zvijeri pokloniše svi, kažu tko je kao zvijer. Ta zvijer je dobila vlast nad svakim plemenom i pukom i jezikom i narodom. Dakle, na svima. Što vam to danas govori? Recite mi koja vlada u svijetu danas nije pod vlašću onih centara moći. Nema nijedne. Sve vlade isto misle. Uvijek imate, sve su vlade kupljene. Ali isto misle. Dakle, svaki narod, puk i jezik. Tamo gdje se neko su
su proslavi kao što je to bilo u Tanzaniji i u Burundi, onda znamo kako završava, jel? Da. Tako dalje. I kad stavite žig zvijeri toj ljudima, da kaže? Kaže ovako, ta zvijer postigla je da se svima, malima i velikima, i bogatima, i ubogima, i slobodnjacima, i robovima, udari žig na desnicu ili na čelo. I da nitko ne mogne kupovati ili prodavati, osim onoga koji nosi žig s imenom zvijeri ili s brojem imena njezina. I sad, što će biti s tim ljudima koji su pristali na žig zvijeri? Ja to govorim za one koji eventualno smatraju da su kršćani. Da. To znači da oni pristaju na žig zvijeri. Neću čitati jer je malo apokaliptično. Pa je, otkrivenje je, ali to je to. Mislim, preporučam svakome pročitati, koji pročita, neka pročita opet. Ali ko nije, neka ga obavezno pročita. To je dobro štivo. Prema tome, to je meni se čini jasno. Naravno, ne bi ja sad htio da ljudi shvate da kao da je to tumačenje, a evo to će se sad dogoditi, mi to ne znamo. Hoće li to biti sada u naredne 2-3 godine ili je to proces koji će biti, ne znam, za 50-100 godina, ali to pustimo. Dakle, mi znamo koji je krajnji ishod. Jasno. Ali kad gledamo što nam se događa, pa ako će čipirati ljude u ruku i čelo, a već smo pred time, već o tome govorim, dakle, sasvim ozbiljno. Znam. Ako smo tu, onda ja ne znam da čovjek nekako ipak bi morao reći, a nešto ima u tome, nešto me asocira na takvu vrstu događanja. Dakle, da vidiš nešto oko sebe da možeš povezati to. Da. Da. Tako da evo, to su stvari o kojima ljudi, mislim, trebaju prilično ozbiljno razmišljati, jer su vremena ozbiljna, vrlo ozbiljna, ali ne gubiti glavu, ne gubiti... Ne glavu, ne ni nadu. Ne ni nadu i ne dati se uplašiti. Strah je najveći neprijatelj. Dakle, kako se vlada ljudima? Strahom. Zato Isus govori, sjetite se, on dolazi i kaže učenicima, ne bojite se. To je poruka, ne bojite se. Da. On je rekao, evo vam, a ovi koji nam ovo pakiraju, oni nisu rekli ne bojite se. Oni kažu, bojite se. To je tako, bojite se. Oni sve rade da se bojite. I sve što je na korist ljudi, oni ne daju, uzmite, cijepe ljude da bi spriječili bolest, a ne daju koristiti lijekove koji su efikasni i jeftini, na primjer. O tome nismo ništa rekli, ali to je poznata stvar. Da, da. Pomoće nam, jer su zabrinuti za zdravlje, istovremeno proizvode na tone cigareta dnevno, Coca-Cola se puni bez problema, alkohol reklamiraju sportaši, loče se na sve strane. Isto tako naša silna reprezentacija, naši odličnici reklamiraju kladionicu, Germanija. Pa neću gledati utakmicu. Reklamira, znate mili, pivo i oni betorac i ona ekipa vječito, tako da to je to. Dragi profesore, meni je žao da mainstream mediji i svi ti procesi ljudima poput vas ne davaju prostora i onda smo mi prisiljeni svaki put kad imamo takvog gosta kao što ste vi ili kad se takav gost negdje pojavi, onda bi ti li reći objasniti sve od jedan put jer ko zna kad ćeš opet. I mi sami gledatelji nekako uvijek imamo potrebu iz početka krenuti jer evo, i uvijek je malo vremena, ja znam da smo do ujutro toliko se nakupilo toga. Evo, već smo u 2 sata programa, ne znam je li to vama se učinilo da je 2 sata već prošlo, ali jako zanimljivo i puno toga smo rekli, možda nemate osjećaj, kad pogledate emisiju vidjet ćete, puno smo toga rekli, puno toga ste i rekli i objasnili ko želi čut, tako da, baš mi je, drago mi je da smo porazgovarali, a kako nismo baš, nećemo moći reći sve, a onda bi vas ja pozvao da budete otvoreni za neki sljedeći put,
da to ne bude sad da smo vas jednom pozvali i da su, evo, radi neke gledanosti na kanalu, nego evo, da pričamo malo više o tim stvarima. Jozo, se slažeš? Naravno, sigurno, evo, već ljudi predlažu i termine, naš Robi i tako, emisija je ostavila jedan dobar utisak kod ljudi, čuli smo jako puno, povezali smo od samog početka kad smo počeli govoriti o znanosti, pa onda sve to što ide prema kraju i gdje se sve to, gdje bi to sve moglo i završiti. Evo, nadam se, profesore, da ćemo imati priliku još koji put s vama surađivati, posebno kako vrijeme ide, vjerojatno ćemo imati i sve više saznanja, pa ćemo vjerojatno moći potvrđivati sve ovo što govorimo zadnjih godinu i pol dana oko svih ovih podmetanja, zatvaranja, putovnica i svega onoga što su nam namijenili. Ja se vama zahvaljujem puno, hvala vam puno što ste bili s nama večeras. 2 sata je bilo iscrpno, dobro, gledanost nije padala, što je najbitnije, ljudi su bili zainteresirani, što pokazuje da smo na pravom putu. A profesore, prije nego što završimo, evo ipak, mi smo braniteljski smo podcast, tako se i predstavljamo, i evo, ja ću nastojati od sada više potencirati to kod gostiju. Šta bi vi nama kao braniteljima preporučili, na koji način, šta, imate li nešto za nam savjetovati, kako se nosi s ovim i šta da napravimo da pomognemo i sebi, a i drugima? Ovako, imam puno savjeta, ali reći ću jedan savjet. Ja imam jednog rođaka koji je branitelj, koji je ostao invalid, jednu nogu nagazio na minu i prošao je sve što vi branitelji znate bolje nego ja, dakle nakon rata, pitanja legalizacija, svega ostaloga. I on je došao do trenutka kada je rekao, pa ja ću se ubiti. Znate šta sam mu ja rekao? Ja sam mu rekao, slobodno ubij se, time ćeš riješiti problem onih tamo. Ali ja ti savjetujem, budući da imaš djecu, baš za inat se nemoj ubiti. I on naravno nije se ubio, živi čovjek, ima djecu i tako dalje. Što hoću reći? Znamo mi koliko je branitelja zbog nepravdi samo sebi oduzelo život. Više nego što ih je poginulo u ratu. Možda mi je isto po brojeve, ne znam koliko je, ali puno ih je otišlo nakon rata, a nije trebalo. Evo, ja bi apelirao na sve branitelje, bez obzira na teškoće, i svi mi drugi u današnjem društvu imamo teškoće, a svako ima svoje vrste problema. Nemojte se predati, onaj ko vjeruje u Boga ne vjeruje, onaj ko ne vjeruje ne mora vjerovati, nije nužno. Bitno je da se bori, da bude čestit kao što je bio, jer ja sam uvjeren da su mnogi branitelji doista, dakle, ako su bili spremni dati svoj život, kad je bilo najgore, neka budu sad spremni izdržati radi svojih djece, potomaka i obitelji. I još jedna stvar, nemojte se razjedinjavati, nego se probate ujediniti. To je lako reći, a teško ostvariti. Evo, to bi bilo za kraj vama, a ja bih se također vama zahvalio na pozivu. Meni je prošlo kao 5 minuta. Ja nisam sve rekao što sam mislio. Ne, nismo uspjeli, nažalost, ali evo, bojim se. Nabacivanje i tako dalje, ima mnoštvo stvari. Ja se samo bojim da možda ljudima koji slušaju nije bilo dosadno. Ipak je 2 sata, 2 sata, razumijete? Nipošto. Nipošto, profesore, dragi, nije bilo, vidit ćete po komentarima i šta je Jozo reka, čitao vrijeme je zadržana pozornost, jer ljudi su željni, ipak, željni su ovakvih sadržaja. Gledajte, meni je čast ako, prvo što sam nastupao kod vas, drugo, ako nekome pomogne bilo koja riječ, bilo koja spoznaja, i da se razumijemo još jedan put, ja nikome, čak ni svojima bližima, ne sugeriram, niti namećem bilo koje rješenje. Cijepite se, ne cijepite se. To mene ne zanima. Svako ima svoju slobodnu volju i odluku i svoju savjest i neka po njoj postupi. Ali ako me netko pita, ja ne bi imao savjesti kad ne bi rekao što ja mislim. Ja ću to reći uvijek. Prema tome, neka nitko ne shvati ovo kao neku vrstu
indoktrinacije, navijanja. Ja samo govorim o stvarima kako ih ja vidim. I to je sve. Naravno, dragi profesore, upravo se o tome i radi. Dakle, mogućnost izbora, jer evo, nismo mi ti koji namećemo ništa, nego upravo se nama nameće. I upravo mi htjeli da nam niko ništa ne nameće. Dakle, mi se s time ne bavimo, a niti volimo da se nama nameću stvari. Jer to nije prirodno, nije lijepo. I evo, šta ne želiš sebi, nemoj ni drugome, dakle, to je vrlo jasno. Hvala vam puno na ovim porukama. Često zaboravimo naše drage suborce koji su eto otišli u tišini i na takav način. Mi branitelji smo jedna od skupina društva koja smo najviše pogođeni samoubojstvima. To nije slučajno, dakle, a nije to posljedica toga što smo mi bili izloženi strašnim ratnim scenama. Vjerujte, to je najmanji razlog. Dakle, i hvala na tome i tim našim suborcima. I svim našim suborcima zapravo, evo, Bog da i sreću i zdravlje i snage da se nose sa svakodnevnicom, ima puno ljudi da im je teško, a kad pomislite da je vama najteže, nije, uvijek ima nekome kome je teže. Dakle, nikad vam nije najteže, uvijek možete još. Ništa, puno vam hvala, dragi profesore, i kao što rekoh, smislit ćemo odmah čim se ukaže prilika da objasnimo neke procese, a evo, nižu se zbivanja iz dana u dan sve brže, ponovo ćemo se vidjeti, pa malo isto profilozofirao svemu i ovako porazgovarati. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vam puno, laka i ugodna noć, Bog vam da sreću i zdravlje i eto ga, čujemo se. Laku noć i vama isto. Hvala. Laku i ugodnu noć. Evo, dragi prijatelji, dragi moji čukaši, sokolovi, 2 sata i 15 minuta, nije čovječe, loš. Evo, stvarno mi je prošlo brzo, evo sad je 130, a čak i više, ali nisam imao taj osjećaj. Jer evo, zanima me tema, vrlo, nešto sam i sam dosta toga istraživa i drago mi je da se dosta toga poklapa i sa razmišljanjima ljudi poput profesora Kutleše. Dakle, evo, naš cilj je stvoriti prostor u kojima se može govoriti, gdje su svi dobro došli iz njih svoja stajališta. Mihajla, nemoj se ljuti, ako malo ono reagiramo, mi smo Mediteran, lito je krenilo, sunce je jako, dakle, nama krv rije, a cijela emisija je bila upravo usmjerena ka tome da laškamo. Nemoj mi govoriti šta moram, neću ni ja tebi govoriti šta moraš. Dakle, ispričavam se, Mihajla, ako si tako doživjela, ništa posebno, sve je to ok, i sve je kako je bilo. Dakle, Jozo. Svi vam želim laku i blagoslovljenu noć, ugodnu noć, mi se vidimo u nedjelju. Ako se slučajno ne vidimo u nedjelju, znači da ima razloga što se ne vidimo u nedjelju. Ne, kako smo imali ovo jedno preskakanje u srijedu, ali bila emisija izvanredno u ponedjeljak, baš tematska, tako da smo bili odlučili da u srijedu ne idemo. U svakom slučaju, dobro se provedite ovaj vikend, mislim da će biti ugodno vrijeme i čekajte nas na Čuki. Tako je, dragi prijatelji, mada, evo, mi nismo profi projekt, mi smo puni iznenađenja i nepredvidljivi, dakle, a vi ćete nam oprostiti ako se ne držimo strogo onakvih termina, uvijek ćemo mi pronaći načina da vas iznenadimo, ugodno naravno, a jedno je za sada sigurno, nigdje mi ne idemo i tu smo s vama iza nas i tako će i ostati, bar još jedno 20-30 godina, jer evo, mladi smo, tek počinjemo do mirovine, ima 20-30 godina. Jako zanimljiva tema, dragi moji prijatelji, dragi moji čukaši, podijelite ove naše sadržaje, mainstream medij nije blagonaklon ni prema nama, niti prema ljudima kao što je profesor. Dakle, kanal Čuke, Pogled Čuke, da bi bio to što je i što vi volite, pa morate ljudi dijeliti to i šta više i šta češće, lajkati sve ono što se radi sa ovakvim sadržajima. Dakle, evo, je, brate mili, koja ura. Hvala vam puno na pozornosti i što ste bili s nama ovako dugo. Bog vam da sreću i zdravlje i evo, vidimo se u nedjelju, naravno. Jozo, laka ti noć. Laku noć. Bog vam ljudi.